tako dobro. Svakog ponedjeljka na Radio Nacionalu uz Ljudevita Grgurića Grgu. Tako dobro. Tako dobro. O da, bit će nam i danas tako dobro. U društvu smo im dragim prijateljem Antonom Rudanom, poznatijim kao lovac na bilje. Hrvatski prirodoslovac, autor i voditelj televizijskih emisija o biljnom svijetu s naglaskom na samoniklom biljnom svijetu. Antone, dobro mi došao. Dobro večer. Pa drago mi je vidjeti te nakon toliko vremena. Ništa se nisi promijenio, čovječ. Imaš ti te neke biljkice koje tebe održavaju? Pa da, evo sad mi je 50, pa kao što vidiš, ten je dobar. Ten je super, ima nekih tajnih sastojaka, što ti zahvaljujem ti i moram odmah reći slušateljicama i slušateljima da si donio neki kakao iz Perua i rekao si pazi to, mislim ok, lagano ćemo pijuckati, ali to ima kao indikacije serotonin. Pa da, zapravo on pridonosi... Oprosti, samo mala digresija, dečki u tehnici su rekli, a mi, ne, tehnika mora biti prisebna, koncentrirana i prisebna. Mi možemo petati i raspašoj napraviti, to će samo show dignuti na jednu ili podcast višu razinu. Dakle, kakao iz Peru, a to je to. Tako je, piće bogova kako njihovoj kulturi. Piće bogova? Da. Imamo tu privilegiju. Hrana bogova. Da, pa zapravo i tehnički i znanstveno kad pogledamo kakao, on je zaista ima takve, kako da kažem, nutrijente unutra, on je zapravo jak antioksidant, možda među najjačima na svijetu. A ovi oprosti naši koji rade industrijski te kakao, to je hrana za siromašne. Da, ova čokolada je ovo što dolazi i što možemo popiti negdje kad kažemo kakao, da. Ali ovo je organski. Na to se Rudano nasmije. Da, jer ovo je sve što je organski zapravo sadrži one nutrijente koji su izvorno tamo. Ali plus toga je prednost ovog kakao što on nije tretiran kao ostali kakao, ne? Znači nije tretiran pesticidima i svim onim kemijskim spojima koje inače tretiraju. Dobre. Da bi bili prinosi veliki, da bi se pojačao okus, a smanjio zapravo kao i paradajz danas koji imamo. Ali to si donio kao to u nekoj formi, kao ciglica izgleda, ko sapuni. Da, oni to obiteljski se tamo u Peru, znači postoje zajednice koje se bave samo kakaom, organskim kakaom. I taj organski kakao se zapravo po cijelom svijetu izvozi zato što se rade ceremonije. Ovo ti je ceremonijalni kakao. Znači on se čak ni ne pije bog, kako se ajmo popiti. Daj mi baš reci, mislim, jer zahvaljujem, donio si mi jedan komadić kakao u toj tvrdoj, rekao bih, formi, da. Koji je protokol, kužiš? Očito ja moram poštivati neki protokol od ljudi koji su to napravili u Peru. Dobro, mi ovdje, obzirom da su u zapadnom svijetu, mi nemamo, kako da kažem, protokola. Mi dođemo, daj da pijem, daj da jedem, jel tako? Dobro. Nema tu sad neke velike priče. Kod njih su ceremonije, oni se mole, rituali, zahvaljuju se. Zapravo kakao oni smatraju ne samo svetim zbog njegovog sastava, nego zato što je on prehranio već 1000 godina, prehranjuje porodice, liječi, on je i lijek, on je i piće, on je i daje vizije. Znači na određenim višim, kad popijemo malo više, ne ovo koliko smo ti i ja večeras, zaista on može zaista može imati, u našem svijetu bi rekli psihodelične nekakva svojstva, ali zapravo on otvara viziju, otvara srce. Znanstveno bi rekli serotonin, ali u tim kulturama on kaže, ako se čovjek hoće ljubavlju posvetiti nečemu ili nekome ili obitelji ili partneru, onda konzumira organski kakao ceremonijalno, sa punim poštovanjem, sa laganim pijenjem. Recimo dolje kad smo pili kod njih, a i ovdje u Zagrebu isto neki puta znamo ima ceremoniju kakao, onda se on srče vrlo polako čeka. Da bi rekli čeifi. Da, obzirom da on biljka ljubavi, a ljubav se konzumira lagano, nježno, tako treba pristupiti pijenju kakao. Ja mislim da bi ti njih šokirao kad bi odmah šljusnuo kakao. A ne bi šokirao, samo iz Hrvatske sam sve jasno. Evo ga, došlo na 2 rakije. Bilo kako bilo, shvatio sam samo dijelić onoga, naravno, što si rekao, da je to ipak na neki način ritual, da to podrazumijeva određeno poštivanje prema tom kakao koji je
uloženo i puno truda i rada. Ručno se radi sve, kao i kad imamo ovdje neke farmu nekakvog povrća gdje ti se ručno nešto proizvodi, onda je to puno više i cijeniš i kod jedeš. Da, ima jednu težinu. Ja vjerujem, dragi prijatelju, da evo obećajem, i to će zasigurno zadovoljiti tebe i prijatelje u Peru, kad budem kući pio kakao s mojom obitelji, onda ćemo se zahvaliti Antonu Rudanu. Super, to je linija po kojoj je došao. Linija po kojoj je došao i mislim da je to dovoljno. Je. Hvala Antonu. Hvala Antonu, hvala šumi, hvala kakao. Hvala šumi, hvala Peru, hvala škvadri u Peru. Okay. Joj, baš će biti dobro. Mislim, još nisam ni srknuo, a već je malo krenulo. Već se osjeća prisustvo. Oni bi rekli da se osjeća prisustvo duha, ne kakao. Šara, dobro. No, evo, lijepa je spoznaja da te ljubav i strast prema biljkama inspirirala da proširiš to znanje na malim ekranima i napraviš 2 televizijske emisije pod nazivima Šumski kuhar i Lovac na bilje. Kroz svoje emisije i knjige ti promoviraš povezanost s prirodom i praktičnu primjenu bilja te očuvanje tradicije korištenja prirodnih resursa. Ok? Super, to je to. Koliko si do danas upoznao vrsta bilja? Imaš neku statistiku? Nemam. A znaš šta ti je sa biljkama? Kad je biljke su širok pojam, neke biljke i zaboravljaš. One koje ne koristiš, recimo u periodu kad sam ja učio biljke, onda čovjek koji me učio njima, isto sam na neki način, moj prvi ulazak u svijet biljaka je bio više nekako baš tako šamanski, nije bio kroz biologiju, kroz nutricionizam i kroz ostalo, nego baš kroz učenje kako osjetiti biljku, ne, i kako se zapravo povezati s njom, ne, rećemo sad kopriva koju svi znaju. Šta se imaš povezivati s koprivom, ona će te opeć, jel? Ali povezivanje sa biljkama znači dijetiranje, da ju piješ, jedeš, promatraš, dok bereš da hodaš po prirodi i promatraš u kojem bi ona dijelu šume mogla biti i da na taj način se povežeš s njom, da ju osjetiš kao personu, kao osobu, koja je njen karakter. To ti je bilo na neki način... Biljke imaju karakter. Biljke su senzibilne, to ćemo nešto kasnije, naravno. A one vode priču, one su šefovi zapravo svijeta. I si morao učiti one latinske nazive? Ma nešto, ali generalno što se tiče latinskih naziva ili što se tiče, to je došlo u kasnijoj fazi. Moja prva faza povezivanja s biljkama je bila da ih ja jedem i ja sam ti nekih 10 godina zapravo proveo u šumi. Ne sad da nisam izlazio iz šume, ali sam svakodnevno išao 10, 20, 30 km hodajući po šumi, da li brzo, da li sporo hodanje i branje biljaka i ono što naberem donesem doma i to jedem. I to je bio način na koji sam upoznao biljke. I to je nešto što je specifično. To je ono što nisam našao recimo u društvu i ni kod fitoaromaterapeuta, ni biologa, ni ljubitelja prirode, da su imali toliku praksu hranjenja, pijenja, jedenja i boravljanja u prirodi i da su na taj način upoznali biljke. Imaš ljude koji poznaju bilje jako dobro što se tiče liječenja. Kad si me pozvao u emisiju, pitao si me za liječenje, ja sam rekao ja nisam liječnik. Ja se bavim preventivom. Ono što mene interesira je kako da preventivno čovjek sad u ovoj situaciji kad je... Kako spriječiti, a ne liječiti. Tako je, da. Iako, naravno, nisam protiv liječenja, ali sam zaobišao liječenje zato što ono je jako kompleksno. Jednostavno daš nekome biljku da mu liječiš bolest, ali mu ne pomažeš ako mu ne liječiš uzrok. Znači, shvatio sam koliko je to duboka stvar uopće liječenje. Znači, treba ići, sa svakim pacijentom bi trebalo ići jako duboko u njegovu obitelj, u to što mu se događa i onda mu dati biljku. To su nekad radili ljudi. Govorimo već o tom nekom holističkom pristupu. Da, to je ono što i kad shvatiš koliko je to veliko polje, ja sam rekao, ok, ono što je mene dovelo i ono čemu sam ja jak je to kako se jede bilje, kako se konzumira, kako se primjenjuje, na koji način se razmišlja kad odlaziš u prirodu, kako ta šumska terapija djeluje zapravo. I tu su blagodati, kako da kažem, puno veće nego kad samo čovjeku daš evo ti sada kapi ove, evo ti kapi one, a on nastavi istim životom čim ozdravi, ako ozdravi, ne. Vrati se na stare navike, postavke ili ne znaju uzroke. Znači, kad tražimo uzroke bolesti, onda ne tražimo samo u načinu života, nego tražimo i u precima i u... Jasno. A daj mi reci, Antone, ti kužiš razliku između ovih gljiva, ovih otrovnih i ovih? Jesi kad, recimo, zastranio i uzeo nešto što nisi trebao uzeti?
Pa ne, gljive su specijalna bića, recimo to tako. Ja bih rekao, biljke su biljke, životinje, ljudi, a gljive... Koje su to lude gljive? One su lude za nas, ali nisu za sebe. Da, naravno. Zapravo su gljive, ja bih rekao, postoji, ne znam da li se gledaju, da li su slušatelji gledali, postoji niz dokumentaraca o gljivama koji su jako približili taj specijalan svijet. One su poput interneta šumskog, miceli. Ti kad staneš u jedan dio šume, cijela šuma zna što se događa putem micelija, idu podaci. Čekaj, želiš reći da te gljive onda kao neki prijenosnici? Tako je, i ono što mi vidimo gore gljivu, ne znam, nekakav rganj, pupavka... Na bukvi, na hrastu. Tako je. To što mi vidimo je samo vrh, kako bi rekao, vrh tog cijelog prekrasnog, ogromnog svijeta. I ljudski život je zapravo nezamisliv bez gljiva. Sve je ispunjeno gljivicama i gljive jesu tu zapravo kao sastavni dio života bez kojeg se život kao i bez biljaka ne može zamisliti. Mi možemo živjeti sad ovdje u ovoj prostori. Meni to ima asocijacija na 5G, 5 gljive. Pa da, mislim, kužiš, pa to je znači to je šumski internet. To je šumski internet. Dobro sam to polovio. Da. I one imaju, iz mojeg proučavanja, recimo, kad jedeš, ne znam, sunčanice i kad jedeš vrganje, nećeš shvatiti gljive. Gljive se shvaćaju u psilocibinskom sektoru, ne? To su znači dijelovi našeg mozga koji nikad nisu aktivirani, osim kada mu dođe taj psilocibin koji kažu u ludim gljivama ili kako je još naziv, veselim gljivama ili šta ja znam, mushrooms, crazy, boje, ali zapravo naš mozak ima receptore koji nikad se ne aktiviraju osim kada pojedemo takve gljive. A zašto je tome tako? Zašto smo mi razvili svojom, kako da kažem, evolucijski ako gledamo, zašto smo razvili taj receptor? Zato što nam je nekad trebao. Tako da postoje određene... To u nekim davnim vremenima. Pa postoje neke određene teorije da u onom prijelazu ljudskom iz životinskog u ljudski oblik, gdje mi postajemo misaona, svjesna bića, kreativna, gdje stvaramo nešto izvan naše opsega svijesti, da su tu zapravo ti psilocibinski sektori bili aktivirani pomoću gljiva. Tehnički gledano, možda su majmuni jeli gljive da bi postali ljudi. Da, ali očito se, dakle, ti receptori na neki način i sada podsjećaju na ta neka davna vremena kada te... Da. Ti jednostavno ako te iste gljive baciš psu ili nekome, ne događa se ništa specijalno, ne? Ali kod čovjeka je baš to da dobiva vizije, da mu se vidiš određene boje. Naravno, u zapadnom svijetu ljudi to koriste kao rekreativno i zato je zabranjeno i zato je kvalificirano kao droga, ne? Mm-hmm. U istočnjačkom svijetu uvijek, mislim, ljudi su i slavili i sve, ali nisu naravno imali ovakve partije ili nešto tako i nije se konzumiralo sa alkoholom, ne? Mi danas imamo situaciju gdje ljudi izlaze van, uzmu gljive, uzmu alkohol, uzmu nekakve droge i onda nemaš ništa zapravo. Čekaj, oprosti, mislim kad smo već ušli na neki način u ovu priču, da na tržištu postoje takvi prahovi od tih gljiva ili ne? Postoji, naravno u nekim državama su dozvoljeni, u nekima nisu, naravno uvijek ćemo tu Nizozemsku spomenuti kao zemlju u kojoj je nešto dozvoljeno. Da. Ali nije dozvoljeno zato što jednostavno čovjek, naravno ne možeš voziti u tom stanju, ne možeš biti normalan, ne možeš pričati, ali ono na što sam htio reći, čovjekova svijest, recimo kad pogledamo svu glazbu, koja je, ne svu, ali većinu glazbi 60-ih, 70-ih, 80-ih, kad pogledamo šta su ti glazbenici, spisatelji, koji kriju za te pjesme. Da, možemo vidjeti da su oni uzimali određene psihodelične supstance i tako proširivali svijest i dolazili do nove vrste glazbe, nove vrste slikanja. Umjetnost je uglavnom nešto što čovjeka potiče. Znači, to je bilo inspirativno na neki način, ta lucidnost koja je imala za posljedicu upravo konzumiranje tih pa rijetko čovjek 5G gljiva. Da, rijetko čovjek može normalan stvoriti nešto izvan granica svoje svijesti. Ono što ja ne zagovaram uzimanje nečega da nas vodi izvan granica naše svijesti u smislu da ajmo sada stadion tu ovdje Dinamo i idemo svi. Zato što ljudi nisu spremni. Prvo, ti kad ideš proširivati svijest, ti se moraš suočiti onome što u svijesti je i što te muči.
I zato je često puta bilo kakva psihoaktivna supstanca, ljudi ovako kažu, boje se. Zašto? Zato što postoji u podsvijesti jako puno patnje, jako puno bola, trauma koje smo proživjeli. Jel? Možemo vidjeti da, ne znam, vodeći psiholozi današnjice, kako recimo u Italiji se sada rade velika testiranja na tome da se ADHD, da se kako se zove, stres, odnosno anksioznost, šta još imamo? Depresija. Znači da te stvari liječe zapravo sa psilocibidnim glijama, gdje je koncentrirano u određenim dozama pod pismotom doktora se takve stvari konzumiraju i onda oni imaju sad već gomilu zapravo nekakvih statistika i toga što se dogodilo i koliko su zapravo... Znači one, oprosti, nisu opasne po zdravlje. Globalno gledajući... Nitko nikad nije umro od toga. Naravno možeš umreti. Ali je napravio velike stvari u umjetnosti. Možda su Rolling Stonesi uzimali gljive. Ne bi se štel mešati. Ili su oni ipak nešto drugo, ali oni su mi prvo pali na pamet. A i kao što vidiš, evo i danas su stvarno u formi. Kad pogledaš čovjek 80 i nešto godina, Mick Jagger skakući dečko, on je sigurno na nekim 5G varijantama. No, ono što želim naglasiti, to je da je tvoj put odredilo vegetarijanstvo, koje te zaokupilo prije 27 godina. Rekao si da imaš 50, znači 23 godine si imao kad si ušao u svijet vegetarijanstva. Pa tu negdje, da. Između 20. i 23. Već onda si počeo proučavati zdrav život. Pa je, zapravo sam bio u vojsci u to vrijeme. I rekao sam, kad iziđem iz vojske, to će biti zadnji dan kad jedem. I tamo sam jeo još meso, ne? I onda kad sam izišao, onda nakon toga sam prestao. A prije sam kombinirao, zapravo je u vojsci jako teško bilo biti vegetarijanac. U vojsci si krkao sve što treba, grah s kobasicama. Meni su doslovno ti zapovjednik dođe, u to vrijeme ta počela NATO obuka kod nas i bilo je sve strogo, jako postrožili su, nije bilo ko... Mislim da si ti tom naredniku rekao da si ti vegetarijanac. Rekao sam, bio sam u Križevcima u vojsci. Šta si ti? Joj Bože, tamo znaš Križevci i sad ti dođeš i ne jedeš meso, pa znači trčiš okolo u opremi dok... I kaj odmah si stigmatiziran na neki način, ne? A da, to ti onaj koji ne jede meso. Pazi, u to vrijeme nije bilo bio dućana, nije bilo nekakve... nije bilo svještenosti o zdravom... Makrobiotika, sve su zvali makroidiotika, ne makrobiotika. I bili smo proglašeni, znaš, ti si odmah bio nekakav sektaš ili nešto. Strašno, moj Antone. Ali danas je drugačije. Danas je sasvim drugačije, ali ja imam sad potrebu citirati jednu lijepu misao. Ajde. Pokušaj skužiti ko je autor. Evo, ajde, ja ću povući Evo, ti malo povuci kakao. I tako fino opusti se. Dakle, mir je došao kada sam upoznao zdravlje, zdravlje sam dobio kada sam upoznao hrabrost, a i hrabrost i zdravlje sam dobio u prirodi. To je ono što je po meni vrijedno i za čime treba tragati. A gdje si to našao, molim? A gdje sam našao? Pa ti si na Radio Nacionalu. Iz dobro obavještenih izvora tvoja misao. Da. Lijepo rečeno. Pa da, put prema hrabrosti je put prema izloženosti. Lijepo si rekao. Sad ćemo mi lijepo ovako predahnuti. Ja ću naravno slušajući ovu pjesmu malo srknuti ovog kakaa iz Perua, pa što bude nakon pjesme. A pjesma je ovako, naime, govori o Jorgovanu tamnom. Da. Ovako, što je Jorgovan i zašto je on posebno cijenjen, pitam znalca za bilje. Pa on nažalost nije posebno cijenjen osim zbog svoje ljepote. I mirisa, naravno, meni odmah se to... On je inače otrovna biljka, ne? Šališ se? Da. O, čovječ. I nema nekakva... Oprosti, što bi se dogodilo kad bi malo konzumirao Pa ne bi bilo dobro. Ne bi bilo dobro, ali u malim količinama, a u većim količinama bi moglo biti jako loše. Ali ima jedna čarobna stvar među otrovnim biljkama ili smrtno otrovnim biljkama, da one sadrže supstance od kojih se najčešće i prave nekakvi lijekovi. Zašto je tome tako? Tome je tako zato što na neki način kao u homeopatiji ili nekakvim, da bi slušatelji razumjeli, ti kad staviš malo otrova, to je kao neko cijepljenje, ne? I onda ono potiče zapravo tvoj organizam da se budi. Recimo mi sad pijemo ovaj kakao koji je gorak, jel? I reći će ljudi, joj, nije mi fino.
Zašto? Jer jedemo samo uglavnom slatko i slano. A najzdraviji okusi su gorko i trpko. I kad jedeš gorko i trpko, to ti stvara život, to te otvara. I često puta su nejestive biljke gorke. Možeš reći, oprosti, pa život i nije tako gorak kada krkneš malo ovog kakaa. Da, to je gorčina. Govorili su, nešto se iz ove moje izjave o toj hrabrosti. Zapravo naše tijelo je isto, kako bi rekao, osim psihe, sklono hrabrosti. I mi kad uzimamo male količine gorkog, trpkog, male količine patnje, mi zapravo proširujemo svoju svijest. Tako Jorgovan ovdje će proširiti sigurno kroz glazbu. Proširit će, pogotovo jer je to jedan, rekao bih, prijateljski ulaz u emisiju, budući da je Darko Rundek upravo uoči svog velikog koncerta u Domu sportova, pazi, to je bilo 2017. godine, predstavio novi singl koji se bitno razlikovao od svega što je do tada radio sa svojim triom, pjesma Tamni Jorgovan. Iako je meni prva asocijacija, recimo kad je riječ o Jorgovanu, ja sam bio klinac i moja mama i ja smo gledali u kinu film Bijeli Jorgovan. Mm-hmm. Ja se sjećam tog filma, ne znam zašto, sjećam se vjerojatno zato jer sam percipirao da sve oko mene čmrlje, čovječe. Plaću, to neka melodrama. Uglavnom, evo, ako imaš u mogućnosti, pogledaj taj Bijeli Jorgovan, mi ćemo sad poslušati taj Tamni Jorgovan. Dakle, uglavnom, kada je Rundek tražio kojom pjesmom otvoriti slavljenički koncert Apokalipso Now, Tamni Jorgovan se nametnuo svojom radosnom srdačnošću, jer lijepo je on rekao da on kaže, iako je bila jesen, pa se po analogiji očekivala pjesma koja se bavi tim godišnjim dobom, ali naš Darko je rekao da više vjeruje da je muzika izraz čežnje, a ne aktualnosti, pa tako u jesen čeznemo za proljećem. A Jorgovan, složit ćemo se, simbolizira početak proljeća i početak buđenja vegetacije, je to točno? Pa onda idemo začagati uz Rundeka i ekipu i Tamni Jorgovan. Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića. Grgu. Antone dragi, ti najbolje znaš da u moć snova ne treba sumnjati. Naime, odrastao si okružen predivnim šumama, poljima, livadama uz jednu od najljepših i najčišćih hrvatskih rijeka. Mrežnica. Tako je. I sanjao o tome kako ćeš jednoga dana biti liječnik i kuhar. Na prvi pogled ta su dva zanimanja možda nespojiva, ali u tvojoj dječjoj glavi je to itekako imalo smisla. Je. Zato što je najdeblja knjiga u kući bila narodnog učitelja Vase Pelagića, kojeg volim spomenuti, i ta najdeblja knjiga je imala u sredini gomilu slika samoniklog bilja. To je bilo u bakinoj sobi. Tako je. I onda, znaš, jednostavno uzmeš i čitaš i gledaš i čitaš, i on je 1800 i neke valjda napisao to. Čovjek mudar, takve savjete daje, i onda pročitaš, izopačen iz društva, odbačen od svećenstva, odbačen od ovog, odbačen od onog. Kako je to moguće, ne? I onda sam shvatio zapravo kako ljudi koji imaju naprednu, proširenu misao često puta nisu u skladu s društvom i vremenom. Onda sam si pomislio, to ja ne bi se s tim bavio, to je nešto opasno, ne? Da bi me zapravo s vremenom to opet privuklo natrag i vidiš kako je život interesantan. Ono što u dječačkoj dobi nešto gledaš, maštaš, misliš, strahuješ, bojiš se. Kasnije kad čovjek odraste, nekako imao sam sreće da sam se počeo baviti ovime što je duboko u mom srcu. Ja bih čak rekao, ne samo to, nego su biljke tada na neki način komunicirale već sa mnom. Već kroz tu knjigu, već kroz to kako sam kao dijete bio cijelo vrijeme u šumi. Kod mene su dolazili iz moje škole djeca na izlete u šumu. Jel? Busom bi došli. Da, oprosti, dolazili su i u bakinu sobu koja je izgledala poput ordinacije. I ti si već tamo primao svoje prve pacijente, uglavnom prijatelje. Tako je. Ta jedna soba me je jako inspirirala zato što me je podsjećala na ordinaciju. Onda sam ja to sve uredio, one stari kredenci, znaš, i to. I unutra stavio stvari i kao, evo, to sam sada ja. Dobrodošli, izvolite. Rudan, doktor Rudan. Ali u dobi od 13 ili 14 godina si obolio od astmatičnog bronhitisa.
Pa da, ja sam zapravo, imao sam nekoliko bolesti i to, neću reći, mislim šum srca, jel, barem je sad pitanje da li je to i kako je bilo i upala konačno upala zglobova i tako, to je sve bilo na neki način povezano. I s druge strane vidiš, krhko sam, pretpostavljaš ako sam sad ovakav, tada sam bio krhko dijete. I doktori su mi odredili da moram uzimati svaki dan, mislim da se zvao Spen 5000 ili nešto tako, svaki dan debela tableta iz razloga što je bila opasnost da se ja, ako se razbolim od nečega, da mi srce nije dobro, da riknem ili ko zna šta, da jednostavno razbolim se teško i potencijalno umrem, ne? I ja sam godinama pio te tablete i ko zna šta je to napravilo, dok mi, naravno, dok moja obitelj nije došla do nekih novaca, pa smo otišli kod nekog privatnika iz, ne znam, Švicarske. Koje su kontraindikacije? Ma, kontraindikacije su isto dio toga da sam ja dobio taj astmatični bronhitis, da sam postao alergičan na čak i biljke, čak i prašinu kućnu i sve to se na neki način, znaš, povezalo. Jednostavno imaš slab organizam, ne? I situacija je bila takva da sam morao koristiti Ventolin pumpicu, jel, ono, da bi uopće komunicirao. Vidiš, danas malo osjeti se tu taj jedno možda, kako bi rekao, a dobro, to ćemo reći kao mala tremica, ono, kuć. Da. nećemo to uzeti kao posljedicu toga, koliko si rekao, 5000 ta tabletica. Ne? Da, užasno puno i to je godinama se pilo, dok naravno onda mama nije i roditelji poduzeli mjeru dalje da otiđemo kod nekog privatnika, rekao, odmah gospođo, to prestanite koristiti, to će se u njemu u pubertetu maknuti. Ili još uvijek aktualna ta tabletica, mislim? Nije, ja ti nisam... Ili su je maknuli s tržišta? Ja koliko sam vegetarijanac, toliko dugo nisam pio lijek. Ne, pitam za one koji sad slušaju. Možda sad netko konzumira upravo pa vjerojatno ne znam. Tu sićušnu tabletu kao to je prije pa nama predočio. Ali ima jedna biljka koja ti je posebno draga iz tih vremena, a zove se podbjel. Podbjel je vrhunska biljka, da i uvijek nekako... Čak sam i emisije, čini mi se da je Lovac na bilje čak u prvoj emisiji da sam radio, ali ako ne u prvoj, onda je u drugoj. Biljku koja mi je zapravo jako puno pomogla. Ne? Kod astmatičnog bronhitisa. Tako je. Jer ona pomaže u izlučivanju sluzi, jel? Tako je, tu si slago farfara, znači biljka koja kašalj, pluća, čak se može pušiti, evo za one koji se žele riješiti katara iz pluća, koji su pušači godinama, mogu čak zamijeniti duhan sa podbjelom. On se može posušiti i puši se i postoji način kako zapravo pomaže da se ta iskašljavanje pomogne. A što se tiče bronhitisa i astme, može se jesti, može se raditi čaj. Ono što je kod njega interesantno, prvo mu dolazi cvijet. Za većine biljaka prvo dođe list, pa onda dolazi cvijet. Kod njega on sad već u 1., 2. mjesecu, ako otiđemo, ne znam, Istra, čak Primorsko-goranska županija, već tu onaj dio prema Rijeci dolje, on već krene onako žuti cvjetić. Cvet je još ono sivo i onda se nešto lijepo žuti. To je on. I interesantno je da baš prati taj dio sa prirodom. Znači, on se pojavljuje prvi zašto? Da bi povukao ono što smo mi zimi nagomilali u našem tijelu, a to se zove sluz. Jeli smo, pili smo, proslava Nove godine, Božić, domjenci, ovo ono, jel? Tijelo je puno sluzi. Alkohol se pije, opet sluz. Zapravo, kad već sad govorimo o toj sluzi, sluz se danas spominje zapravo kao i uzrok različitih bolesti, i čak i onih najgorih, ne? Da mi zapravo imamo jako zakiseljeno tijelo i sluzavo. I da onda takva nekakva biljka nam jako fino balansira, dovodi u harmoniju i mi putem probavnog trakta izbacujemo tu sluzu. Dakle, oprosti, taj podbjel na neki način ima funkciju detoksa. Da, pa to je detoks. Da. Zašto? Zato što naša crijeva jesu i želudac, ako je neko nekad bio na kolonoskopiji ili gastroskopiji i nije bio pod anestezijom, mogu vidjeti kako to izgleda iznutra. I kad vidiš, to su nabori i oni, ta opna može biti puna zapravo, kako da kažem, evo opet te sluzi, koja kad hrana dođe ne dozvoljava da se
da se apsorbira dobro u crijeva i u krvotok i u organizam. Da li vi ljudi koji se bavite pripravcima od tih samoniklih bilja koristite danas podbijel za ovakve slučajeve? Ja osobno ne radim, ali postoje fitoaromaterapeuti i ljudi koji rade. Okay. Sad, budući da idem kroz taj tvoj život negdje u tim tvojim ranim danima, u danima kada si ulazio u taj svijet samoniklog bilja, moram te pitati i podsjetiti ili prisjetiti se dana kada si upoznao i svoju pokojnu suprugu. Uh-huh. Dakle, Sandru koja se poput tebe bavila jogom i skupljanjem bilja. Da, ona je isto bila vegetarijanka. Dakle, sve se podudaralo. I onda se dogodi poziv jednog travara iz Rijeke. Na učenje, na dodatno učenje. Da. Ona je savjetovao da se vi preselite jer samoniklog bilja u okolici Rijeke ima tijekom cijele godine. Tako, i ode obitelj Rudan. 12 godina živjeli u Rijeci. Da. Je li točno da ste otišli samo s 200 eurića? Je. Nismo više imali. Bilo je interesantno koliko ljubav može biti jaka i koliko vjera u prirodu može biti jaka, da smo iznajmili na Pothumu jednu kuću, odnosno dio kuće, starija kuća, i meni je jako Pothum bio interesantan, je bilo blizu je Grobničko polje. A Grobničko polje ti niko ne sije, ne ore, ne stavlja pesticide. Iza tebe goleme Grobničke Alpe i ti tamo imaš biljaka cijele godine za brat. Znači ne treba ti tržni centar. Ali prosto nije vas bilo strah ostaviti mrežnicu i krenuti u nepoznato s tom velikom lovom, ne 200 eura? Da. Pa ja bih preporučio svim mladim, kako da kažem, ljudima koji tek stupe u vezu, da ne zato što su roditelji zločesti ili nisu dobri, ali za njih, za njihovo zdravlje, za njihov život je jako dobro i za njihovu povezanost da sami žive i da otiđu od roditelja i da kušaju taj život, da se bore zajedno. Da, ali mislim da ste vi dobar dio te životne edukacije ili životne, ako ćemo čak tako reći, i snage dobili ulazeći u prirodu, proučavajući samoniklo bilje, snagu samoniklog bilja i Sandra i ti. I onda kad uđeš u prirodu u kojoj vidiš kako se bori priroda, onda vjerojatno i ti dobiješ na neki način snagu. Pa da, zato što s kim si takav si. Nema druge. Znači, s kim se družiš, takav ćeš biti. Ako si u ugodnom društvu svaki dan, ako si s dobrim ljudima, ako te okružuje dobra energija, prirodno i ti ćeš to preuzeti na sebe. Tako i ovo. Ako si u šumi, ako svaki dan si u društvu biljaka, ti preuzimaš tu energiju. Ti jednostavno postaješ na neki način ta biljka, rekli bi šamani, koje sam kasnije sreo, ono što smo se i pričali. Jel? Na kratko čuli u emisiji od prije 2 tjedna. Da, jednostavno to nije dosadan svijet. To je jako zanimljiv svijet. Otići biti sa društvom koje se zove šuma, koje se zove biljka, koje se zove gljiva. U prirodi možeš puno toga naučiti. To je vjerojatno najbolja životna škola. Znaš kako, učiš tamo gdje vidiš nešto. Poanta je što ti vidiš u prirodi. Imaš gomilu ljudi dakle, koji... moraš imati moć percepcije, ne? Tako je. Ako odlaziš u prirodu, a poneseš si gajbu pive da. I gdje ćemo i odojka, i roštiljčić, i hrpa ljudi. Od toga ništa. Mislim, biće. Ljudima je to lijepo. Svaki odlazak u prirodu je dobar, ali hoću reći za ovo o čemu mi danas pričamo, za to stapanje, za to razumijevanje, za dublji život, za... Možeš li povući snagu tako što je, recimo, zagrliš neko snažno stablo, jedan hrast ili neku buku? Pa evo, recimo, čak postoji... Povučeš tu energiju, recimo. Čak postoji ta terapija grljenjem drveća i od stabla do stabla se stvari razlikuju. Ako grlimo hrast i ako grlimo brezu nije isto. Ne, ili buku. Drugačije su energije, drugačiji je karakter. Recimo, energija breze je jako moćna. Energija breze? Da. Ko bi rekao? A ona je s druge strane nježna. Da. Znači, malo ljudi bi se bacilo na brezu, svi bi odmah na hrast. Hrast više izvlači, a breza više daje. Hrast je ko strogi otac. On strogi i onda on izvuče iz tebe najbolje. A majka breza, ona je nježna, ona daje i tako ti pomaže da... Tako dobro, dečkići su, evo moji ovdje u režiji vjerojatno upamtili
lijepa priča u svakom slučaju i to treba prvom prigodom kad ste u prirodi zagrliti. Pa evo, ja kako radim te radionice, i onda uvijek, ili festival kad radim, uvijek je dio festival i dio radionica je to da ljudi odu sa mnom i da grle to drveće i da promatraju. To me zanima, pustiš li ti njih da oni sami po svom nekom senzibilitetu, ne govoreći ovo što si sad rekao? Sad će mislim mnogi znači, naravno, kad si rekao u radijskoj emisiji, ali pustiš li ti njih da oni po svom senzibilitetu, po svojoj energiji odaberu? Ne. Stablo, ili kažeš oditi neki puta, ali moraš znati da ljudi nisu senzibilni. Ljudski um je zatrovan i oči i usta i pod impresijom su jako puno informacija. I kad dođu u prirodu, znaš, njima je to sve znači ne pustiš i ti da oni sami naprave. Ne, moraš ljudima reći, gle, ova energija ti je ovak, moraš im dati nekakav smjernice i onda oni mogu osjetiti. Inače se, znaš, drveće i sad čeka da to prođe i idem doma, ništa nisam osjetio. A kad mu kažeš, gle, približi se drve, šta ja kažem muškarcima recimo, ja njima kažem, gle, sad dečki imate prvi puta priliku da priđete drvetu kao ženi, ali nemojte odmah skočiti na to drvo, nego promatrite teksturu kore. Treba sve onak nježnjak fino. Tako je, promatrite teksturu kore, gledaj gore lišće, kako je boje, gledaj dole korijenje. Znači, apsorbiraj to čulima, osjeti zvuk, kako taj vjetar prolazi. Nije isto kad prođe vjetar kroz brezu ili kad prođe kroz rast. Nije isto kad bukva zašušti. Znači, postoje razlike. I onda, šta se dogodi? Ljudska čula se, znaš, probude. Znaš šta? On je nešto rekao, pa ima nešto tu. I onda nakon toga dolazi experience. Kad ti dođeš i primiš tu koru i osjetiš i to jako drvo, osjetiš tu energiju, koliko je to moćno, koliko to raste već, ne znam, 50 godina, 100 godina, ako je neko veliko drvo. I onda osjetiš koja je to moć, snaga, kao i, ne znam, imaš i kamenje. Što je kad se netko baci na, da tako kažem, neku tužnu vrbu? Gle, tuga je prirodna emocija. Sreća i nesreća su stvari istog novčića. Dan i noć su dio života. Dobitak i gubitak dio života. Sve to, mi bismo najradije htjeli da smo stalno na svjetlu, da smo stalno u dobitku, da smo stalno u sreći, ali kad bi samo to kušali, ne bismo to razumjeli bez ove kontre. Stoga život je aspekt svih tih stvari, tako i tužna vrba i vesela breza, sve je dobrodošlo. Lijepo si nam to ispričao. Sad ćemo lijepo, sve ovo što si lijepo rekao tijekom proteklih minuta, fino onako zatvoriti oči i uživati u jednoj pjesmi na Lini Blasom. Dakle, Circle of Women. Na Lini je inače međunarodno poznata pjevačica i tekstopisac i iscijeliteljica zvukom. Da, pa vidjet će slušatelji sada, moći će osjetiti o čemu se tu zapravo radi. Radi se o veličanju ljudi, o veličanju žena, o veličanju muškaraca, o veličanju bratstva. Znaš, mi tako rijetko kažemo neka svi, znaš, budu sretni i zadovoljni. Ali to na Lini govori, odnosno pjeva vrlo decidirano. U stvari ona, kako je netko lijepo napisao, plete niti predaka čovječanstva u jedinstvenu tapiseriju pjesama. Kužiš? Njezin je glas opisan kao drevni moćni alat koji vodi slušatelje u bezvremenska prostranstva uz pjesme molitvi, zahvale i čežnje, i pjesmu koju si odabrao ima taj jedan stihić koji sam izvukao vani: neka sve majke znaju da su voljene i neka sve sestre znaju da su jake i neka sve kćeri znaju da su moćne, da krug žena može živjeti dalje, a da vatra boginje gori. Ajmo poslušati ovu prekrasnu pjesmu u čast svim ženama, majkama, sestrama i kćerima. Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića Grgu. Da, meni je jako kao puno lagano počeo djelovati. Pa poanta je da jako puno majki, sestara, kćeri ne zna da su voljene, i u današnjem društvu se rijetko komunicira ta ljubav. I onda kad čujemo neka svi znaju da su voljeni. Zašto ljudima teško reći da nekoga vole?
A nije volim te. Nije in i ako kažeš izgleda kao fake malo, znaš, ono kao volim te, ja tebe volim, vrijedan si. Da ti to pokaže, ono. Da. Možda odmah boj se računa koji ćemo morati. Ali ovo je, vidiš, ovo se ponavlja se stalno jedna te ista rečenica zapravo, vrlo jednostavan ritam. Da. I kad to čovjekovo srce, što simbolizira taj bubanj, čuje, i vjerujem da slušatelji su mogli odmah osjetiti taj, aha, nešto je tu interesantno, iako nije kompleksna glazba. Da. Ali ide poruka, dakle, ženama da su voljene, da su jake i da su moćne. Tako je. Ok, idemo se vratiti samo Niklom Bilju, koje je isto na tragu svih ovih što smo sad nabrojali. Sve je povezano. Apsolutno. Dakle, to samo Niklo Bilje spada u sam vrh piramide zdrave hrane. Dakle, nije dirnuto ljudskom rukom, samo brine za sebe, ima specifičnu energiju. Bogom dana. Da, ono si što jedeš. Dakle, donosi da i mi postanemo takvi. Evo, Rudan je ispred mene. Dakle, Biljka. Kopriva. Vrlo otporna, vrlo samostalna i hvala ti Bože, zdrava. Priprema hrane je za tebe, ja bih rekao, gotovo sveta aktivnost. Smatraš da je svjesnost kuhara jako bitna, to mi se svidjelo, ta teza. Ja sam to naime i kod kuće primijetio, neretko puta ako je moja supruga nabrijana, ta klopa ima neki okus, kožiš. To je nevjerojatno kako, dakle, ide li to na tragu ono, recimo ako je Rudan kao kuhar ljutite, bit ćemo i mi koji jedemo njegovu hranu isto tako. Znaš di sam ja to naučio? Zapravo sad će to biti malo egzotično. Ja sam to naučio na Himalaji među jogijima. Živio sam neko vrijeme u dvojenom redu života i odmaknuo sam se od svega, kako bi rekli, materijalnog. I onda sam se pitao ko je najbitnija osoba u hramu. I najčešći odgovor je bio kuhar. Ako kuhar zezne, ne jednom, ako više puta ne zezne, poremete se energije u hramu. U hramovima su ti jako suptilne energije, jako nježne, ne? Oprosti, ovaj kakao kad si spravljao si bio dobro volje. Pa si vidio, da. Ja, bio si baš happy, dakle ne mislim. Polako se smijemo, ne? Tako da, to se i primijeti. Zašto je hrana od majke jako, kako da kažem, ukusna? A možda nije vrhunska kao u nekom restoranu. Zato što majka sa nesebičnom ljubavlju i predanošću radi taj ručak i ogromnim veseljem za svoju obitelj. I zato su ono što je danas pokret u svijetu, da se ljude motivira da kuhaju doma, da majke ponovo kuhaju, da očevi kuhaju, iz razloga što je to proces razmjene ljubavi među obitelji. I zaista ljubav ide kroz žlicu. I ljubav se prepoznaje kroz jezik, ljubav se prepoznaje kroz hranu. Mi na dnevnoj razini jedemo 2-3 puta, neko jede 5 puta. Ljubav vodimo kako ko. Neko jednom, neko 5 puta, ali generalno mi smo u prilici voditi ljubav svaki puta kad se hranimo. Sami sa sobom, sa onime koje je pripremio, na jedan određen način se povezati, ima dubok odnos. I zato za mene kad ja uđem u kuhinju je to proces koji je poput vođenja ljubavi. Moraš biti prisutan, moraš biti tu i moraš znati koji ti je cilj. I na neki način kad pripremaš hranu, ako ti je um uznemiren i moraš sad negdje ići, moraš još 50 stvari obaviti. Na multitasking. Koliko god pratio broj gram začina, ovo, ono, nikad nećeš dobiti tu energiju u hrani. I ljudi koji su senzitivni mogu to osjetiti. I točno, ja sam recimo osobno u takvoj sreći da 90% svog vremena jedem hranu koju ja kuham. I najbolje je jesti ili svoju hranu ili hranu od nekoga ko je, ajmo to tako reći, duhovno napredniji ili neko ko je u dobrom raspoloženju. Najgore zapravo jesti od ljudi koji su ljuti, živčani i kojima je to nekakav posao. Ta hrana je ukusna, ali hladna. Ona nema tu energetsku vrijednost. Mogu si osjetiti možda u nekim restoranima ili negdje dođeš i vidiš da je dobra atmosfera među konobarima, među kuharima, zezaju su ono, profesionalni su. Dobra vibra. Dobra vibra. I ti počneš jesti tu hranu. Brutalno. Znači ono, dao bi ono Michelinova zvezdica. I onda uđeš u neki, recimo, uštogljeni restoran. Štogljeni i tamo svi sve mrze. Ne, onak, gazda se posvađao, nikad ga nema, ovo ono.
I onda ti dobiješ tu hranu i koliko god da su dobre namirnice, nema taj vibe. To se ne osjeti odmah. To osjetiš kasnije, nakon što si pojeo. Čak i u prvo možeš osjetiti, ali najčešće taj vibra ide poslije. I većinom hrana uspavljuje ili, kako se kaže, postoji ta energija tamasa ili mraka. Nakon takve hrane ti sam želiš da te nema. A nakon ove hrane koja je spremna sljubiti, želiš da te ima, da još produciraš, da još stvoriš odnosi, kreativnost, projekti. Zato bih rekao, za ljude koji nešto stvaraju u životu, jako je bitno što jedu. Ali, vjerujem, složit ćemo se, Hrvati su nažalost prilično nezdrav narod i dobrim dijelom u Hrvatskoj nezdravo jedu. Pa da, pa imamo mislim... Što bi ovi momčići u Peru, recimo, da vide jedan meni sad za kolinja, kužiš, u Slavoniji, pa onda padnu štangice, pa onda padne odojak, pa... Mislim, u Peru isto nisu ljudi, oni jesu većinom vegetarijanci, ali jedu i meso. Većinom jedu vegetarijansku prehranu, ali jedu i mesnu prehranu. Ali ovi u Amazoni, isto? Da. Međutim, nije problem, ja bih rekao, obzirom da se ja bavim i preživljavanjem u prirodi. I onda iz tog dijela, ja jesam 30 godina vegetarijanac, ali iz tog dijela ja razumijem da neki puta čovjek mora pojest nešto da preživi. I ja ako se nađem sad negdje u zimi, u šumi i ovo i ono, ja neću naći divlji karfiol tamo i tofu. Ja ću morat pobrinuti se da nađem nekog zeca, srnu, nešto, da preživim. U trenutku kad mi ne treba to preživljavanje, postoji hrana koja je kvalitetnija i koja je primjerenija za moje tijelo, a to je vegetarijanska hrana. Sad što ljudi rade? Ljudi pretjeruju do te razine sa mesnom prehranom koja nije više sad, mi ne govorimo ovdje o divljači, mi ne govorimo ovdje o preživljavanju. Da, mi ovdje govorimo o nečemu što je, kad bi većina ljudi otišla u te klaonice i tamo gdje se meso uzgaja, šta bi oni vidjeli? To bi vidjeli, vjerojatno bi svi postali vegetarijanci, zašto je to užas na koji način ta životinja živi, na koji način umire. Sve to znanstveno možemo promatrati, sve se događa u trenutku kad na koji način ona živi. Puna je stresa, nezadovoljstva, od kokice do krave. Ne moramo kravu kad vidiš kako je ona zatvorena. Kontaminirana je takvim otrovima. Od početka do kraja života. Živi poslije. I sad ti jedeš takvo meso. Znači, čovjek je nekad jeo meso, neke srne koja trčala po šumi, hranila se, živjela, imala je, 100.000 srna je bilo i ti si ubio jednu. Danas, obzirom da nas ima 8 milijardi, način na koji se proizvodi meso, način na koji se proizvodi bilje da bi se hranila ta krava i to meso i ta piletina, sve je kontaminirano. Ne samo tehnički, kad gledamo tehnološki, nego suptilno, energetski. I zato čovjek danas imaš sve uvjete, imaš super hranu, sve čisto, sve po zakonu, a nesretan si. Nemaš odnos obitelji. Kuhaš hranu bezukusna, gledaš to povrće bezukusno. Kupuješ najbolje namirnice, najskuplje bezukusno. Zašto kvaliteta pada, a mi rastemo tehnološki? Zato što jedemo tehnologiju. Nemamo emociju. Mi smo se, kako da ti kažem, kad probaš to samoniklo bilje, šta ti dobivaš? Dobivaš nešto što je prije 1.000.000 godina bilo tako. Dobivaš informaciju kad ti pojedeš taj maslačak. Taj maslačak je tako već 1000 godina. Nije mijenjan, nema dodatke, nema hormone, nema pesticide. Znači tvoje tijelo, kad pojedeš taj maslačak, ono osjeća, probudi se ta informacija, ta konekcija. Kroz sve te, naravno, nutrijente i sve, ali zapravo ta duhovni aspekt biljaka. Želiš da čak i ne moraš biti educiran, a osjetit ćeš tu energiju o kojoj ti sada pričaš. Jasno. I promjenu i različitost u odnosu na ono što jedeš u nekim komercijalnim, recimo to tako, opcijama. Da. Jedino što smo mi, što ljudi danas cijene? Ljudi cijene pojačivače okusa, nažalost. Jedemo hranu koja ima pojačivač nekog okusa i onda ti to njom i ti kažeš, joj, ovo je baš dobro, ne? I sad ja ti dam jedan maslačak, pa što je, to je gorko, žuko, treba vremena
zato je jako bitan da on shvati, aha, to je nešto što me konektira sa izvornom, sa mnom, sa mojim precima, sa ovim tijelom. Idem na izvor. Mm-hmm. Jedeš to i onda dozvoliš svom umu da ne jadikuje ono gorko je, tako je ovo ono, i onda počinje konekcija. Znači, jako je bitno zato razumjeti u šta se upuštaju ljudi kad probaju samoniklo. I konektirati se. Tako je. Sad ćemo poslušati na tragu ovoga što si ti rekao, Medicine se zove pjesma koju si odabrao, Rising Appalachia. Mm-hmm. Dakle, to je američka apalačka folk glazbena grupa koju vode sestre, koje su inače multi-instrumentalistice, Leah Song i Chloe Smith. A njihova glazba je duboko ukorijenjena u krajolike Atlante, New Orleansa i južnih planina u Apalači gori. Tamo i snimaju spotove. Da. Zašto si ih odabrao? Pa gledaj, medicine, kad kažemo medicine, šta to znači u tom svijetu, recimo govorimo o Peru, ali inače šamanskom svijetu, medicine znači biljka, ono što dolazi od biljke. I oni često puta ne kažu, jesi uzeo biljku, nego jesi uzeo medicinu. I lijepo je to što one tu pjevaju zapravo o toj biljci, o medicini. Dakle, odabrao si, reći ćemo to tako, medicinu bilja kroz zvuk i ljubav dviju prekrasnih žena. Tako je. Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića Kargu. Zanimljiva je priča kako si ostvario svoje snove i postao televizijski poznati prvo hrvatski šumski kuhar, a onda i lovac na bilje. Sad ispričaj kako se dogodio taj ključni trenutak. Ključni? Pa nekoliko je ključnih trenutaka naravno, ali ono kako doći na televiziju. To me zanima. Sad ćemo mi malo o vizualizaciji. Da. Pa ja sam većinom dijela svog života vjerujem u to zapravo da ono što vizualiziraš da to dolazi. Ne dolazi samo to, ali to dolazi. I ako si dovoljno uvjeren u nešto, bez obzira u kojoj si poziciji, bez obzira koje su tvoje mogućnosti, status i ono, ti ćeš moći uspjeti u tome. I mnogi su to dokazali i ja sam dokazao. Iako nisam pobornik američkog stila, ono, znaš, vizija, ovo ono, pogledao sam film Tajna. I taj Secret Tajna, kad sam ga pogledao, mišao, pa da, vidiš, u pravu su, zapravo sam ja cijeli život to radio. Ali nesvjesno. Da. I onda sam napravio svjesno zapravo i otišao ispred HRT-a. Aha, to je bilo svjesno. To je bilo dođe svjesno. Rudan ispred HRT-a. Ali izvan porte. Izvan porte, ali nisam još nikog znao unutra i gledam zgradu i govorim si, ja unutra imam svoju emisiju. Ja imam svoju emisiju. Nisam sigurno, sam već znao da je Lovac na bilje ime, ali sam tu negdje je bilo ili šumski kuhar ili Lovac na bilje. Unutra ću imati svoje prijatelje. Tako je. Imat ću svoju emisiju. Ljudi će biti s njom zadovoljni. To si sve tako. Sve. I interesantno... Viš kakao radi, kako nam si povezao. I interesantno je da se nakon 2 tjedna javila jedna urednica koja je moju knjigu negdje vidjela u nekoj knjižari, kuharicu samoniklog bilja, i rekla, Antone, dobar dan, jeste to vi? Jesam. Je bi vi došli kod nas na HRT gostovat? 2 tjedna. I ovo djeluje jako brzo. Ovo radi. I kad sam išao gostovat, onda sad ću otkriti ovoga, sad će vjerojatno DORH dignut izvide, zato što sam napravio pitu od koprive. I kad sam se pojavio na HRT-u, onda sam zapravo kucao i došao urednicima i donio pite. I onda sam, šta je to? Pa rekao, pita od koprive, to sam ja napravio. I onda su svi probali to i na neki način su me zapamtili, to je onaj mali s koprivom, ne? Ali oprosti, mala digresija. Navodno je tvoja najdraža samonikla biljka kopriva. Je. To je točno. Pa ona je... A ova koja se uzgaja, konoplja. Sad dobro. Jel to točno? Ja mogu samo potvrđivati. Ne, kad smo već ušli u tu priču pite od koprive, tu je i nešto što je kontra... I pita od konoplje. Pita od konoplje. Dakle, ako je točan još jedan podatak, a to je da ti obožavaš radio.
Radio, da, ja sam... Mislim, volio bi imati možda čak i svoju radijsku emisiju. Pa bilo je, ja sam svoju radijsku emisiju imao nekad na Radio Mrežnici, kad je počinjala u to vrijeme i zapravo moj prvi doticaj sa javnom nekakvim nastupom je išao kroz radio. I to je bila prva vizualizacija. Da. Sad me nešto zanima isto, naime nakon, recimo to tako, evo sad smo mi ovdje u ovom gradu takvom kakav je i sad idemo u prirodu. I Anton nas vodi u prirodu i kaže prva stvar Škvadro koju uvijek trebate napraviti jest da hodate bosi. I da vrištite. I da vrištite? Da. Stvarno? Dvije su stvari. Jedna zašto bos i zašto vrištanje? Zato što se kroz glas puno toga oslobađa i ono što ne možeš osloboditi kroz tijelo, oslobađaš kroz glas. Glas je taj koji zadržava i koji oslobađa. I onda kad ih dovedem u prirodu, prvo je naravno skini se bos. Zašto? Zato što doticaj, recimo u preživljavanju u prirodi, ako nekog udari grom ili je, ne znam, negde na struju se, onda ga zakopaš u zemlju. Ne zato što si ga se kao aj bog umrosi, nego zato da izvuče negativnu energiju, odnosno struju iz tebe. Mi ovdje, evo dolazimo sad, smo tu u studiju, sve je puno žica, sve je puno struje, da bi ta struja koju mi ne osjećamo, ali osjećamo zapravo, tek bi osjetili razliku da sad prohodamo bosi i da vidiš koja bi razlika bila između ovog osjećaja koji imamo sada i onoga kad bi prohodili sad vani bosi po travi. Koliko se riješiš nekog te vibracije u sebi, pročistiš se i bude mir, prestane taj šum. Sorry, ali sad si me podsjetio na Baracka Obamu. On je navodno svako jutro hodao bos po travi. Eto. Dakle, rosna travica, Barack Obama i vjerojatno mu je to neki Anton rekao da neki njegov savjetnik. Iako je, recimo, sad tu postoje opet nijanse, postoji cijela znanost u vezi toga. Mokra trava ujutro ti oduzima energiju. Dobro je, ali ako si pun energije, znači ona te prazni. Onda taj savjetnik baš nije bio nešto. Pa vjerojatno je Barack Obama kakav je pun energije trebao. Malo. Onda bi ovi naši momčići morali hodati svaki dan po travi, i Rosno, i Plenković i Milanović. Nažalost. Ovaj gore, naravno, a ovaj tu negdje. Da. Ja kad bi, mislim, govorimo o nekom svjetskom miru, recimo, i ja mislim da... Nemoj o svjetskom, možeš o ovom. Boso hodanje i koristenje biljaka, gljiva i ostalog u roku od 1-2 donosi... Ti bi ih smirio? Apsolutno, znači ne da bi smirio, nemam ja ništa s tim, nego jednostavno zemlja. Zašto tebe ne angažiraju recimo u kuhinji od ovog Sabora, čovječ? Da ti njima... Ne znaš šta, bio onaj Ante Ludi, kako se zvao. Ja mislim da bi prestao onaj sa zvončićima, sve bi bilo idila, kužiš? Ma ne bi, zato što ne postoji zapravo namjera. Nije namjera tih ljudi da žive to i da donesu to. Kad bude postala namjera, bit će onda i... Nije da vođe diktiraju narod, nego narod diktira te vođe. Znači, energija naroda stvara politiku. Hoćeš reći da to što imamo je u stvari proizvod naroda? Definitivno. I bez demokracije. Znači, ljudi misle, u demokratskim sustavima je volja naroda, izabrali su vlast. Ne. Znači, ili autokrativno. Nije. I dalje uvijek je energija naroda bitna. Uvijek je energija tu. I ako hoćemo neku promjenu, promjena se ne radi svrgavanjem nekog s vlasti. Može djelomično se malo pomjeriti, ali generalno kad pogledamo sve statističke podatke, to ne mijenja. Mijenja se tako da se narod educira o nečemu. I što više educiraš narod, recimo o ovome o čemu ja pričam, time narod više sretan, zadovoljan i želi sačuvati tu prirodu. Jer ti, ako hoćeš biti zaštitnik prirode, time vjerojatno onda anuliraš i vođe koji su agresivni. Pa da, pa mislim, ako hoćeš biti ekolog i voljeti zemlju, zašto bi neko iz grada sad volio prirodu i sad se čude svi šta je ovaj neki ministar rekao da treba zaštititi maslačke i ovo i ono. Zašto bi neko to radio? Pa kad ti ne poznaš šta je maslačak, fučka ti se za maslačak i za prirodu i za šumu i za mrežnicu i za tamo neki rudan koji o ljubavi govori. Međutim, kad to kušaš, onda si ti ekolog. I znači ekolozi koji pišu tamo projekte nisu ekolozi dok ne probaju zaista to, ne osjeti. I jedina promjena koja se može dogoditi je da ti taj narod dovedeš u tu prirodu. Da oni kušaju to, to je ono što mijenja ljude, to je ono što mijenja svijest. Sama priča, ono što ti i ja ovdje pričamo, nadam se da je motivirajuće da ljudi odlaze u prirodu. I onda kad su tamo kažu, pa to je ono što je rekao
zagrli brezu, vidio sjetim. Brutalno. Neće više doći pilom i brutalno, možda hoće, ali neće biti taj stav. Naš stav i ljubav se mijenja kroz iskustvo. Je li točno, Antone dragi, da u prirodi nema mjesta za negativno razmišljanje i strah? Strah uvijek pomaže u smislu ako se hoćeš od nekog spasiti. Znači, strah, ali strah koji mi nosimo više nije taj egzistencionalni strah. Mi smo taj strah dobili dok smo živjeli u špilji. I dok smo, svaki dan se probudiš i onda gledaš hoćeš li preživjeti. I sad ti i ja se probudimo u našim lijepim stanovima, imamo parkirane fine auto, ali još uvijek je nekakav strah prisutan. Taj strah koji je prisutan, to čega se ljudi boja, a sve imaju, to je taj egzistencionalni strah koji imamo od prije. I ti kad dođeš u prirodu, onda ga na pravilan način zapravo možeš upotrijebiti. A ne da dolaziš ovako, bojim se, oće mi zmija, oće me medvjed, oće me ovo, oće me ono. I onda se dogodi ono što se tebi dogodilo pred Telkom. Po zakonu privlačnosti. Da. Ko za vraga, iz tog straha dođe nevolja. Da, tako to ide. Jer ja iz iskustva, kad odveo sam 1000 ljudi u prirodu, oni koji se boje zmije, ili kojom je odmah, ovo će biti, oni ju vide. Interesantno, ne? Kako je moguće da ju on baš vidi i da ju on baš sretne? Zakon privlačnosti. Da, što ne znači da ne trebamo biti pažljivi. Kako zračiš, tako i privlačiš. Ali što ljudi naprave? Ljudi odmah idu u kontru. Prirodno je da se bojiš zmije. Prirodno je da si oprezan kuda hodaš, ali ne hodaš cijelo vrijeme sa strahom. Hoću stati, jer ćeš onda stati. Nego ti hodaš i znaš i respektiraš tu zmiju, jer zmija nije tamo da ona tebe ugrize i pojede, jer ti nisi njen plijen. Ona će otići. Ona će otići. I ako je ona ima svoj prostor, ti daš njoj respekt. Ona je onako znak mudrosti. Čao. 2025. godina zmije, znak mudrosti. Tako da bit ćemo jako mudri. Na tragu ovoga, evo, dakle, možemo čak i ovu pjesmu najaviti, ovaj Ghost Dance. Dakle, Captain Planet. Poznati svjetski putujući DJ, glazbeni producent koji spaja globalne roots glazbene stilove s naprednim hip-hopom i elektronskim ritmovima, ili kako si ti to lijepo zaželio, pjesma s malo ritmova za vesela bosa stopala. Hajmo! Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića Krgu. Viš kakao odmah mislim. Da, ovo je glazba koja ide. Meni ovaj kakao legne uz ovu mjuzu, ne znam zašto. Zato što je. Zapravo postoje ti kakao partiji. Ja sam ih napravio jedno 10 u Zagrebu. Ne? Dobro. Na njima se ne uzima ništa, znači nema alkohola, nema droge. Samo ovaj kakao. Samo ceremonijalni kakao. Na početku se uzme taj ceremonijalni kakao, onda ljudi plešu. I ovakva vrsta glazbe koja je onako ima tih ritmova, ali opet vidiš u pozadini da taj hip-hop i ti elektronski ritmovi i onda i kakao, na neki način te to baš je interesantno vidjeti kako ljudi plešu, kako se zabavljaju, a nisu motivirani nekakvim normalnim, recimo. Dečki su čagali, a da ne piju kakao, čovječe. Znači, njima ćemo nakon emisije skuhati. Moramo nakon emisije skuhati, neka dođu veseli kući. Da. No, idemo mi dalje, dragi Antone. Posljednjih 17 godina si u lovu na razne vrste biljaka i biljnih pripravaka, te u izučavanju mudrosti koje su nastale u kulturama gdje su se biljke smatrale svetima. I nakon svega što si upoznao u našem podneblju, želio si ići dalje i učiti od ljudi koji su također život posvetili kao Anton Rudan biljkama, a koji dolaze iz plemena i naroda koji tradicionalno stupaju u kontakte s biljkama već stotinama pa čak i 1000 godinama. Da skratim, odlučio si otići u Peru. Da, Peru mi je bila želja i Amazona, uvijek kad kažeš Amazona onako izgleda, znaš, tamo se nešto događa, onako moćno, jel? I bio sam u pravu, zapravo Peru mi je jedno od najljepših. Tamo je kakao. Tamo je kakao. Nije da ne kažem od koje firme. Da. Da, taj šamanizam, koliko god na neki način i sam imao neke, neću reći strahove, ali gledaš, znaš, ko zna šta ovi tamo rade, ko zna, znaš, vragovi, vračevi i ostalo. Međutim, kad dođeš tamo, upoznaš te ljude, to toliko topli, fini. Čekaj, oprosti, oni koriste ove biljke poput te neke
Ayahuaske, čirete. Da, ayahuaska, čakruna. Dobro. To su te amazonske biljke za te razne terapije. Pa ono što se... Rituale. Oni su recimo povezali neke biljke za koje kad piješ jednu ili piješ drugu biljku, ayahuasku ili čakrunu, ništa ti se ne dogodi specijalno, jel? Na prvu. Ne, ni na drugu, ali kad ih povežeš zajedno, onda znači eksplozija. ona jedna drugu aktiviraju i onda se događaju se ti uvidi. I to je ono zašto sad iz cijelog svijeta ljudi odlaze tamo ili šamani odlaze po cijelom svijetu. Zato što ulaze u te viša stanja svijesti, odnosno jako interesantne predjele ljudske svijesti koje inače ljudi ne mogu dostići. Dakle, sad ću reći nešto, a to će te vjerojatno isprovocirati na asocijaciju, a to je da se osjećaš kao da si u San Francisco. Nije baš, San Francisco 60-ih je malo drugačiji. Ali oprosti, vi ste bili u San Francisco. A to da, San Francisco to se ti zove. Ja hoću reći. Ja sam mislio da odemo if you are going to San Francisco. Da. Interesantno je bilo da se to selo zove San Francisco. Čekaj, stvarno se zove San Francisco, to selo u Amazoni. Da. Otkud njima to? Pa, evo. Došao neki njihov koji je bio gastarbajter u San Francisco. Gle, oni su te biljke zapravo kad su kolonizatori dolazili, oni su, recimo imaš San Pedro se zove, Pačuma, Sveti Petar. Oni su razne biljke nazivali imenima i skrivali zapravo da ne bi bili istrebljeni i oni poubijani i te biljke. I onda su zapravo ti ljudi koji su provodili dole pokrštavanje i sve ostalo, onda su oni to prihvatili, su to zvalo kao San Pedro, znaš, kao Sveti Petar, i te tradicije su onda na neki način sačuvane zbog tih imena. Tako i taj San Francisco i sva ta imena naravno dolaze sa zapada, nisu to izvorna imena. Naravno. Sela, ali ja pretpostavljam da u želji da se nešto sačuva su se ta imena mijenjala, ali ono što se zaista sačuvalo dolje je da sam našao ljude koji izvorno već 1000 godina slijede jednu određenu tradiciju rađenja tih napitaka, ali ne samo napitke gdje ti dođeš pa popiješ nešto, nego to su i kreme, to su saune, to su razne djelatnosti kroz koje nema ti možeš... interneta. Ne. Samo ove gljive koje su samo preko micelija, kompjutora nema, mobitela. To je sve toksično, znači to... Čekaj, je li točno da ste recimo prije samog odlaska u Peru bili 2 mjeseca na specifičnoj preporučenoj dijeti? Dakle, ovako, a ti potvrdi, ako smijem samo nabrojati, dakle, niste koristili sol, šećer, industrijsku hranu, meso i ostale namirnice koje bi mogli biti teške za probavu. Ima li još nešto što niste? Pa nemaš recimo seksualne odnose. Tu sam te čekao. Dakle, post od svega, komunikacija s vanjskim svijetom, partnerskih seksualnih odnosa, začinjene hrane i ono najslađe energetskih napitaka. Tako je. Zašto sve to? Zato što je to unutarnji put. Moraš umiriti organizam. Moraš umiriti organizam i da bi tvoje hilanje, odnosno ozdravljenje, ne samo bilo izvanjsko, nego i unutarnje duboko. I kad su čula uznemirena, kad ti hoćeš puno jest, puno konzumirat seks, puno konzumirat alkohol, droge, nema gljive koja će te spasiti. Jako teško i to onda, tu dolazi zapravo do traume. Kad ljudi... A šamani su onda očajni, jer ne mogu ništa napraviti. Ne. Netko tko nije poštovao protokol prije dolaska. Znaš kako, osjeti se to. Kuže oni odmah, Kuže i onda te stave u izolaciju. I onda ne uzimaš biljku dok oni ne kažu. Pa da, zato što ljudi već prvi put kad popiješ ti pokažeš ko si. Ne možeš sakriti, ti nemaš kontrolu nad svojim, sad ću ja iskontrolisat ću, Anto Rudan došao, nego ti jednostavno se toko, kako da kažem... A to po onoj našoj, što trijezan misli, pijan govori. Kako te odmah skužete ovi šamani, Pa evo, sam si rekao, ti ja pijem ovdje kakao i sjetimo da imamo neku zajedničku energiju i osjetimo da smo povezani na neki način. I sad zamisli da je ta biljka još više, još jača, još moćnija, još dublja poput ayahuaske, gdje on zapravo osjeti tebe potpunosti, osjeti tvoje pretke, tvoje probleme, tvoje traume, i onda ti s tim u skladu zapravo pjeva te ikarose, odnosno te pjesme
kojima te liječi. Zapravo povezuje ponovo na nekom bioenergetskom nivou. Da. Wellness navodno počinje već u 5 sati ujutro. Da, budete rano. Ha gle, ideš rano i spavat, jel? 9 sati ideš spavat, u 5 ujutro se budiš i ideš odmah u frka bilo ono spavat u džungli, čuješ neke ono krikove. Joj, meni ti je to divno, znači to ti cijelo vreme... I tebi je to super. Pa zato što je to jedna harmonija, to je toliko dobro za ljudsko uho, to je toliko dobro za spirit, da ono, jedino ako sad imaš nekakav strah da će te napast nekakav tigar ili nešto, ali zaista ta harmonija tih životinja je brutalna. Kako lijepo to pričaš. Hoćeš mi reći na neki način da si kroz ta svoja iskustva u Peru i životu u domorodačkoj zajednici naučio još više o duhovnoj ulozi prirode? Pa da, zato što su im biljke učiteljice i ja kad sam došao tamo isto sam se predstavio kao travar, ko nekog koga to interesira, oni su isto bili sretni da imaju nekog iz ovih krajeva, pokuži ove koje je na taj način zainteresirano, onda su me uvodili još dublje u cijelu tu priču. Ne? Znači, tradicionalne zajednice često smatraju biljke svetima i koriste ih ne samo za liječenje tijela, već i za jačanje duha i naravno povezanost, ovo mi dobro zvuči, sa svemirom. Pa da, zato što kao kod nas recimo kadulja je sveta i uvijek je bila sveta. Timjan, uvijek se kadilo nešto, se dimilo. Ulaziš u neku prostoriju pa te on izdimine i onda se vidi da taj dim pročisti tvoje neko mentalno stanje. Joj, Antone, baš je dobro ovo slušati kako ti tako dobro pričaš. Sad ćemo opet malo predahnuti uz jedan tvoj glazbeni izbor, a to je Rodrigo Gallardo. On je pravi, da. On će nam sad dati taj okus zapravo i ukus Perua. Da, ali on je skladatelj, dakle, multi-instrumentalist, producent iz Čilea. Svoj glazbeni put je započeo od malih nogu uz charango. Malo prije si mi dotaknuo ove biljke, ali i ove koji su na neki način, ajmo reći, tlačili ove domorodce. Ovi Španjolci. Jer charango je trzalački glazbeni instrument s 10 žica iz porodice lutnji, sličan gitari, raširen na području Južne Amerike, ali postoje mnoge priče kako je charango nastao. Najpoznatije je da su ovi zločesti momčići, Španjolci, zabranili, dakle, domorodcima da prakticiraju instrumente svojih predaka. Zamislite, mislim, to, kako je to monstruozno. I onda je charango bio uspješan pokušaj pravljenja lutnje koja bi se mogla, pazi ovo, sakriti ispod odjeće. Kužiš? Voda iz zemlje, spoj pjesama biljaka i vode, veselo i razigrano slavlje života koje poziva na ples i radost biljaka, cvijeća, listova, a opet donosi dubinu i širinu vode, rekao je Anton Rudan birajući ovu pjesmu Rodriga Gallarda. Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića Krgu. Malo prije si rekao kada si prvi puta čuo za šamane da su ti bili odbojni jer si mislio da je riječ o nekim crnim vraćevima koji kuhaju neke, ako sam dobro pamtio, otrove, prizivaju duhove i onda se tvoj stav promijenio. Činjenica je da je šamanizam najraniji poznati oblik religije. Da, zato što, ali on nije religija. Interesantno da oni ne vjeruju, ne da ne vjeruju, naravno neko može vjerovati, ali oni nisu sustav vjerovanja u jednog nekog Boga. Ono što oni vjeruju je sad i ovdje. Biljke. Sad i ovdje ćemo mi to provjeriti. Ajde. S nama je kraj telefona Zoran Tepurić, poznat kao prvi hrvatski šaman i IFA svećenik s dugogodišnjim iskustvom u šamanističkim praksama. Zoran je svoje putovanje u šamanizam započeo u Brazilu, a završio, pazi molim te, u Nigeriji, kod Crnog Bude. Nakon što je godinama skupljao drevna znanja iskusnih šamana, odlučio je da će se i sam početi baviti silama prirode i pomagati ljudima. Rad hrvatskog šamana Tepurića obuhvaća primjenu drevne afričke mudrosti, posebno mudrosti Ifa i filozofije Oriša, koje dolaze iz tradicije naroda Yoruba u Nigeriji. Pozdravljam dragog prijatelja Zorana Tepurića. Dobra večer i dobrodošli. Lijep pozdrav. Evo, tu je moj prijatelj Anton Rudan. Malo smo pričali o vašim prijateljima, kolegama koji rade u Peru.
a vi ovdje perete po Hrvatskoj. Zanimljivo iz Afrike. Da, nešto novo. Zorane, uz dobrodošlicu. Nama je ovdje tako dobro i malo je dao mi je napitak jedan kakao iz Perua, moj dragi prijatelj Anton Rudan. Dobro je da otvori srčanu čakru. Da, srčana čakra je već otvorena, ali ova moždana isto, tako da smo veseli i sretni. Zorane, uz dobrodošlicu, prvo pitanje klasično, što je šamanizam? Pa šamanizam je drevni način, znači negdje je vjerojatno nastao u početku civilizacije, ljudske civilizacije. Svaki kraj kugle zemaljske je razvio svoj oblik šamanizma, znači gdje su prvi, znači možda prvi šamani su bili oni koji su bolje upravo prepoznavali prirodu, uspjeli uspostaviti kontakt sa njom. Znali su pronaći ljekovito biljke, znači kako će nekome zacijeliti ranu, znali su pronaći lovište novo, znači i tako se kroz desetljeća, stoljeća, da kažem, razvijala, znači šamanizam, govoreći globalno. I to je negdje i možemo nazvati kao prvom religijom, u stvari prvim sistemom vjerovanja, zato što su šamani jesu vjerovali u prirodu, u energije prirode, znači oriše su božanstva u Africi, ali u prevodu ono su energije prirode, znači svaka ima svoje elemente s kojima, recimo, koje možemo prizvati da bi pojačali neke stvari u životu pojedinca ili grupe ljudi, znači da se nešto ili makne ili da se nešto privuče, da se pojača, Aha, znači ili maknuti ili privući, to je naravno tako, opcija. Znači, to je bilo prije ovoga zakona privlačenja, znači njega su davno prije šamani znali. No dobro, ali vi ste, Zorane, prošli inicijacije i postali svećenik Ifa, Babalavo, koje vam omogućuju da koristite prirodne energije za poboljšanje, recimo, zdravlja, sreće i uspjeha. Ono što me zanima, kako ste se odlučili baviti šamanizmom i što vas je inspiriralo da proučavate mudrosti Ife i filozofiju Oriša? Pa ja sam, znači, negdje na svom duhovnom putu, razvoju, znači sam prošao puno tehnika, puno znanja prije, znači studirao sam teozofiju, mislim ne teologiju, teozofiju po Blavatskoj i sve, znači učio sam neke stvari kod Rozenkreuzera i sve mi je to bilo dobro, ali sam tražio više, znači i prošao sam i niz iscijeliteljskih tehnika kao Reiki, Excalibur, Pea, gdje sam postao i majstor u njima i druge tehnike, ali želja upravo za znanje me dovela do toga da mi je jedan od mojih učitelja preporučio jednog šamana iz Brazila. I onda sam išao kod njega u Sloveniji se samo održavali takvi seminari. I onda sam počeo odlaziti u Sloveniju. Često na sve seminare, onda sam to organizirao tu i onda mi on spomenuo da dolaze u Brazilu, Sao Paulo, znači jedan stari majstor iz Nigerije, Crni Buda kako ga je on nazvao, a onda kad sam ga, kažem, to je meni bio jedan od okidača da odlučim vaditi vizu za Brazil, tad još trebala viza i da krenem. Još nismo imali dovoljno informacije u tom trenutku, ta grupa Slovenaca i ja, šta je IFA i šta ćemo dobiti, ali međutim znanje, to je poslije same inicijacije, onaj dio teorije, znači to je ono što sam rekao, to je nešto što moram. Da, jasno. To je ono što sam tražio, znači, filozofija IFA je vrlo slična, znači prije sam u gimnaziji, jer prije gimnazije, još u osnovnoj školi sam volio grčke mitove, znači pa onda rimske, pa nordijske, znači kako su knjige bile štampane u Hrvatskoj, tako su moji roditelji kupovali mi sve to, I ovo sam vidio da postoji filozofija koja je slična tome, ali koja nije ni na koji način kontaminirana
sa zapadnim uticajem, jer to je problem u mnogim drevnim tradicijama što su kontaminirane. Da, evo, oprostite Zorane, Anton ima potrebu sad nešto na kraju. Može. Jako mi je interesantno to što pričaš, obzirom da je spoj, koliko sam dobro shvatio, ako sam dobro shvatio, i Brazila i Afrike. Jer Crni Buda, spomenuo si, znači da je on u Africi, da je on afričkog porijekla i da je povezano nešto sa brazilskim, pa mi sve to je skupa, mi smo se zapravo prvi puta sad upoznali, drago mi je da smo se upoznali i ja bi te pozvao kao da se upoznamo i više, da pristupiš i kao predavač, jer mi je tvoje jako napravili interesantno. smo odmah konekciju i moguću radionicu. Na tragu ovoga što je rekao i Anton prije no što smo uspostavili kontakt i čuli vas izravno, Zorane, koje su, a imao je i Anton neke zablude o šamanizmu s kojima se evo i vi susrećete u radu, zasigurno vam je to već podnormalno. Pa je, mnogi ljudi još i dan danas ne znaju ni šta je šamanizam, ni ko je šaman ili šta može napraviti, jel? Tako da neki odmahnu rukom, a neki očekuju takva čuda koje ne bi ni Harry Potter napravio. ali dobro, ali koji je ključni cilj, Zorane, vaših rituala? Evo, recimo, kako pomažete ljudima kroz šamanizam? Pa, znači, na razne načine, znači mi unutar ove filozofije, znači jedna od osnovnih stvari je znači da možemo napraviti jednu kompletnu dijagnostiku, to zovemo IFA ili Oriša divinacija, gdje dobijemo poruke od Oriša, znači od energija prirode ili božanstava, bogova, kako ko već mu je to prihvatljivo. Znači gdje dobijemo jednu čistu informaciju, znači šta je sa tom osobom, dijagnostiku njenog života, to jest onog dijela na šta se osoba fokusira, jel dođe obično s nekim pitanjem, jel? Znači i onda se vidi znači šta je to što bi trebalo napraviti i šta je to što je na osobi, jer uvijek je puno toga što Ajmo, oprostite Zorane, ajmo konkretno, evo, na tragu ovoga što ste sada rekli, probajmo evo konkretno. Uspješnost vaših rituala, evo, imate li konkretan primjer, recimo, kojeg se sjećate, a koji smatrate posebno značajnim iz svoje prakse? Evo, pa mogu reći ovako, znači, jedna osoba, znači, klijentica iz Splita je imala progresivni gubitak vida. Znači, pretilo je sljepilo, to je neka rijetka bolest, ona je došla s dioptrijom negdje plus 10, 12, ne znam sad više, neka oči su izgledale kao u kita otprilike, kroz te naočale, jel? I vidio sam što treba napraviti, znači napravili smo odgovarajuće rituale, ona je bila više puta u Sankt Petersburgu na operacijama i tamo je kao najbolja očna klinika. I napravili smo ono što je bilo potrebno i ona je išla znači prije Nove godine u Sankt Petersburg i vratili su je od tamo jer je imala još mjesta samo za jedan operativni zahvat. Rekli su da dođe u proljeće, ona je u proljeće došla i u trenutku kad je bila na pregledu, znači kad je taj specijalista rekao sad je vrijeme za operaciju, jel? U tom trenutku je prvi put ušao, prvi put je vidjela, bila je znači prije toga 10-20 puta tamo, što operacije, što pregledi, jel? Prvi put je ušao ravnatelj klinike, kojeg smatraju najvećom facom u toj domeni i koji je uvijek kad je ona bila tamo išao po Moskvi, Finskoj, ne znam, putovao svugdje po Rusiji i van Rusije gdje radi operacije. Najsloženije. I prvi put je on ušao recimo u ordinaciju i vidio nalaz na ovome stakanom, jel? Znači kako izgleda i onda je rekao to ima samo još mogućnost za jedan zahvat. Ali ako gospođa želi se čekati, ja se za 2 dana vraćam iz Voske i mogu ja operirati ako se slažete kolega. Jel? I ona je naravno rekla da, jer mi smo radili upravo na tome da dobije najbolju moguću skrb i s jedne strane i da liječnik koji će operirati bude u najbolje mogućoj psihofizičkom stanju. Jer to je isto važno, jer nije važno samo da dobijemo doktora, profesora za nešto, on mora biti najbolji mogući
prije bilo kakve složenog zahvata, jel? Ako nije, onda se i njemu može napraviti neka greška, jel tako? I ona je, znači, sačekala njega, on je napravio zahvat i od tad je prošlo već negdje 10 ili 12 godina, pre godinu dana je plesala sinu na svadbi, tako. Recimo, to je jedan od primjera, jel? Znači, imam ih više, ali... Super, evo za kraj, jer nam leti vrijeme, Zorane. Evo, bliži se dan koji ljudi u cijelom svijetu doživljavaju kao završetak jednog ciklusa i ulazak u novi ciklus u kojem žele sebi i naravno svojim bližnjima puno sreće, zdravlja i naravno uspjeha. Pogađamo, riječ je o dočeku i ulasku u novu godinu. Slični običaji vladaju naravno u mnogim kulturama. Sad, zanima me u vrlo kratko, Zorane, hoće li se ritual darivanja ili takozvana jemandža, koja potječe iz Nigerije, ali se do danas proširila na mnoge zemlje Afrike, Latinske Amerike, pa čak evo i Europe, izvesti po dobrom starom običaju u Zagrebu na Savi? Hoće. Ovo je već 16. jubilarni put na Savi, 1.1. uvijek u podne radim na jedno već onim starijima poznatom mjestu, darivanje jemandža, znači da odnese svu bol, patnju iz prošle sezone, da tako kažemo, znači... Hoće doći gradonačelnik možda? Pa ne znam, nije se još za sad prijavio. Možda ako sazna, možda se i pojavi, ko zna. Sluša on Radio Nacional, on se možda i pojavi. No, zasigurno će se Anton Rudan tamo pojaviti. Pa moguće. Biće mi drago. Jer između ostalog tamo onda spuštam splav sa hranom, znači to je običaj, znači da uvijek energijama darujemo neku hranu. Znači da bi ih mogli nešto tražiti, moramo nešto i dati. Jasno. Znači, i to je ono što ja ulazim u Savu i puštam splav sa hranom niz Savu. Evo, mogla bi ova hrana koju bi spravio naš Anton Rudan, šumski kuhar, i da to bude onda... Da pojačamo meni. Da pojačate meni. Zorane, velika vam hvala što ste nam se na kratko pridružili. Šaljem vam velike pozdrave i vjerujem da ćemo u narednoj godini imati prigode sresti se u studiju Radio Nacionala. Ja sam za. Tako može, evo i mi. Veliki pozdrav, Zorane. Evo tako, dragi Antone, dragi slušatelji, s nama je bio šaman i IFA svećenik Zoran Tepurić. A sad ćemo lijepo malo odahnuti opet uz jednu pjesmu koju se ti odabrao, Balkan Zoo i Nina Ćorić, Ođila. Što je to? Pa mene je uvijek interesiralo zašto me privlači glazba, romska glazba, ne? I zašto je, kako je to ta energija unutra jako zanimljiva. I zapravo shvatio sam da je to povezano s tim osjećajem slobode. Naš tim kotač. Da, kotač na zastavi, pa ti ideš, gdje će te odvesti, slaviš i pjevaš i ono što je kakao. Ali ta nevezanost za mjesto, vrijeme i okolnosti je jako interesantna. Nema cijene. Da. No bilo kako bilo, oni su uvjereni da njihova interpretacija romske glazbe može i mora izgraditi neke nove mostove razumijevanja, prijateljstva i suživota. Balkan Zoo i Nina Ćorić. Ođila. Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića. Grgu. Antone, jedna od tvojih glavnih poruka nakon povratka iz Perua, to sam negdje pročitao, bila je potreba da zapadnjačka kultura ponovno nauči cijeniti mudrost tradicionalnih praksi, naglašavajući da biljke ne služe samo za liječenje simptoma, već da potiču cjelovito zdravlje, tjelesno, emocionalno i duhovno. Pa da, mislim, čemu držati život i čemu postati zdrav ako duhovno ne rasteš? Jer mi svi želimo biti zdravi i želimo biti svjesni i sve, ali koji je cilj toga, ne? Što je, sam život po sebi, ok, ali čovjek kao svjesno biće mora napredovati, mora dobiti uvide, mora dobiti nekakvu vjeru, nekakvu realizaciju svog života, ne? I kako čovjek kroz život ideš, kako stariš, kako postaješ sve mudriji, trebaš imati sve više uvida i trebaš imati vjerovanje koje je bazirano na tvojem iskustvu. I ono što ljudima nedostaje kroz život kako idu, nedostaje im iskustvo.
I moja nekakva onako poruka je zapravo uzmite to iskustvo kroz biljke. Ako se pitate tko ste, pitajte biljke. Oni su tu milionima godina. Oni su šefovi. Oni su gazde ovog planeta, bilje. I ako komuniciraš s njima, dobit ćeš odgovore koje tražiš. Naravno možeš to dobiti od ljudi, možeš pričat, možeš imati učitelje, možeš imati... I zato ti šamani, oni nisu vjerovali u Boga, ono što smo pričali na početku. I oni su vjerovali u vodu, u biljku, u sunce, u ono što možeš vidjeti, što je prisutno, što je tu. Priroda je bila taj Bog. Priroda je bila to kamo se vraćaš. I sad, kad se, kako bi rekao, razgradiš, kad čovjek umre, kad tijelo se razgradi, ponovo odlazi u to bilje, ponovo odlazi u tu vodu, ponovo ta svjesno se razgradi ponovo, postajemo, kako to kažu, jedno. Sad što je sa dušom, to naravno svako ponaosob ima neku želju da se otiđe u raju, pakao. Neki ljudi žele otići u pakao, neki kažu već je pakao ovdje. A zapravo mi smo ovdje, ja bih rekao, u raju. Prije nego što najavim idući odlazak na jedno vrlo zanimljivo mjesto, zanima me, ovdje je bio Hrvoje Rupčić, pa smo pričali isto tako, on je imao jedno sjajno putovanje i sad on dolazi u Turzbekistan, pa Tadžikistan, ne znam gdje sve nije bio, i tamo postoje neki dragocjeni pojmovi kao Davor Šuker, Luka Modrić. Ti si bio u plemenu koje je na neki način 100 godina iz ove civilizacije. Znaju li oni tko je Luka Modrić? Znaju, Hrvatska, iako često puta kad kažeš Kroacija, oni kažu Russia, ne, nije Russia, i onda Dobro. Kažeš Luka Modrić i onda znaju. Stvarno znaju za Luka Modrić? Znaju, u Amazoni? Da, zato što koliko god još uvijek tamo kad vidiš njihova igrališta, djeca lupaju tu loptu i igraju i vole oni to. Tako da. Jedino što imaju vjerojatno, ja nisam vidio televizije tamo, imaju neku vjerojatno zajedničku u selu ali svako selo ti tamo ima napravljen nekakav stadion, ne? Ali su jako smiješni. Jednom je bila neka utakmica i sad znaš kako kod nas navijači nose, a ovi tamo pale ogromne vatre, zapale klinci uz stadion, kao to je, dok navijaš onda si zapališ vatru. Nam je to bilo to. Znači baš pravo vatreno navijanje. Wow, vatreno navijanje, to su pravi vatreni. A ovo što sam ti najavio, sada ćemo put Italije. Točnije put Torina, industrijskog centra Italije, u blizini kojeg se nalazi, vjerojatno si čuo, jedinstvena duhovna zajednica Damanhur. Koja je osnovana 1975. godine na obroncima sjeverno-talijanskih Alpi. Recimo i to da je Damanhur jedan od centara spiritualnog, umjetničkog i socijalnog istraživanja. Pjesma koja će nas uvesti na neki način, a onda ćemo kasnije shvatiti tu povezanost između imena Falco i pjesme koje ćemo sada poslušati. Naime, Falco je stvorio Damanhur, čovjek koji se navodno sjećao 88 svojih života. Možeš li vjerovati? Pa mogu. Ok. Falco je inače bio kod nas, imao sam veliko zadovoljstvo ga čak i upoznati, jer je bio u 7. noći u areni u Puli, je nastupio sa jednim od svojih, naravno, najvećih hitova, Rock Me Amadeus. Tako dobro. Uz Ljudevita Grgurića. Krgu. Damanhur, grad svjetla koji traje u vječnosti. Da, Anton, evo nas u Damanhuru i pozdravljamo gospođu Maju Krapec, koja je već dulje vrijeme članica Zagrebačkog centra Talej, svojevrsnog veleposlanstva Federacije Damanhur u Hrvatskoj. Pa, gospođo Krapec, dobro nam došli na valove Radio Nacionala. Hvala vam lijepo na pozivu. Pozdrav. Evo, dakle, ukratko riječ je kad govorimo o Damanhuru, jedinstvenoj duhovnoj zajednici na samom sjeveru Italije, čiji članovi njih 800-tinjak žive u komunama u federaciji koju čini 5 sela nesvakidašnjim stilom života, točnije po vlastitim pravilima, istražujući energetske i prirodne fenomene, duhovnosti, biljni i životinski svijete. Gospođo Majo, Damanhur postoji već gotovo 50 godina na sjeveru Italije, što sam već i najavio, a kako to da još ima ljudi koji možda ne znaju za Damanhur?
Pa ja bih rekla da se Damanhur nekako razvija organski, znači poznavanje Damanhura ne ovisi isključivo o samom Damanhuru, nego i o spremnosti ljudi da prihvate neki takav fenomen koji je jako odskače od nečeg uobičajenog u našem zapadnom svijetu. Damanhur je danas vrlo otvoren, postoji, znači aktualan je na društvenim mrežama, imaju svoj Instagram, Facebook, imaju web stranicu, sve je dosta javno i dostupno, tako da ja mislim osobno tko treba doći i naći Damanhur, taj će to i učiniti, to će se dogoditi. Da, mi smo najavili, rekao bih, znakovitom pjesmom Falka vaš ulazak u emisiju, i također sam dao do znanja da ćemo od vas čuti i tko je bio Falco. Pa ovako, Falco Tarassa koji je znači jedan Talijan rođeni u Italiji, zapravo jedno 40 km od mjesta gdje se danas nalazi Damanhur, i on je još kao dječak pokazivao nekakve specifične sposobnosti koje nisu, ajmo reći, uobičajene svakom ljudskom biću. Znači mogao je iscjeljivati, vidio određene stvari, volio jako istraživati, bio je znatiželjan i volio eksperimentirati sa svim što mu je bilo dostupno, tako da je on već zapravo kroz sva ta otkrivanja samog sebe u ranoj mladosti otkrio koja je zapravo njegova životna misija, a ta je bila upravo da kreira Damanhur i da inspirira ljude s kojima će to zajedno moći učiniti. Falco je zapravo igrom slučaja, kako je to malo svemirski humor, istraživao gdje bi se trebao Damanhur sagraditi. On nije znao točnu lokaciju, on je znao neke parametre, ali je putovao po svijetu da bi otkrio gdje bi trebao sagraditi Damanhur, međutim ispalo je da je to samo 40 km od njegovog mjesta rođenja. Ali evo, dakle, tamo su navodno i neke sinkrone linije zemlje. Tako je. To je upravo ono što su Damanhurci istraživali u tom ranom periodu, jer sinhrone linije zapravo su linije koje ukazuju na jednu kompleksnost života na nekom planetu. Naša planeta Zemlja ih ima prema njihovom istraživanju 18, znači 9 vodoravnih i 9 okomitih. I njima putuju informacije, duše i tako dalje. Sad je to jedan široki spektar o kojem bi mogli pričati, ali ispalo je da su energetski potentna mjesta tamo gdje se linije križaju. I upravo zato je Damanhur baš napravljen na tom mjestu, jer su tu otkrili da se križaju te linije. Još vas molim ukratko, kako se realizira život u Damanhuru, odnosno što se želi napraviti tim primjerom organizacije života, načinom života, i koje su to na neki način, hajmo reći, razlike od uvjetno rečeno normalnog života? To je sad vrlo, rekao bih, upitno što je normalno. Da, to je točno. Pa zapravo oni žive dosta dinamično, s obzirom da je riječ o zajednici, nekako su, vrlo su prizemni i ljudski u tom kontekstu, znači vrlo moraju biti konkretni, dinamični, brzi, imaju jako puno aktivnosti kojima se bave, jer da bi jedna zajednica mogla opstati, vi imate tu puno faktora koji moraju se posložiti, a pogotovo da opstane 50 godina kao što je Damanhur. Oni su organizirani tako da prije su živjeli u tim, ajmo reći, nukleusima, znači gdje se njegovala taj jedan zajednički život različitih, bilo da su obitelji, parovi ili samci koji su im dijelili jedan životni prostor, svako imao recimo svoju sobu, za svoju intimu, ali su zajednički se brinuli oko recimo ostatka kuće i tako dalje. Danas su modeli različiti, oni zapravo žive i samostalno u kućama i tako dalje, ali bitno je da imaju kao zajednica nekakve zajedničke bitove gdje su oni međusobno povezani, da ih vodi ta jedna ideja o stvaranju nečega što recimo u zapadnom svijetu smo mi zaboravili. Na primjer, autohtoni narodi na planeti su svjesni te važnosti zajedništva i gdje narod djeluje kao jedan organizam. Mi na zapadu smo malo to izgubili, taj osjećaj, i to je ono što Damanhur zapravo pokušava nekako vratiti i osvijestiti u ljudima, da smo mi svi male stanice unutar većeg organizma i da bi taj organizam bio zdrav i funkcionirao, da svak od nas ima neki određeni zadatak, specijalnost, talent što može dati da bi doprinjeo rastu jedne takve priče. Ono što je također zanimljivo, a to je da Damanhurci koriste imena životinja i biljaka. Evo, možda koje je ukratko značenje toga? Pa tako je, da. To je sve krenulo na samim počecima Damanhura, kada zapravo tada se počelo pričati u svijetu o tome kako su mnoge životinjske
vrste ugrožene i kako izumiru. Ideja je bila zapravo da se ljudska bića povežu sa životinjama i da im na taj način daju nekakvu, ajmo reći, energetsku podršku i da ih se ne zaboravi i da mi sami kao ljudska bića osvijestimo da smo dio jednog većeg ekosistema u koji su uključene i biljke i životinje, da budemo svjesni te povezanosti koja se izgubila. Sad ćemo mi, Majo, na ono što ste vi na neki način odlučili raditi ili biti voditeljica programa pod nazivom Muzika biljaka. Za realizaciju tog programa vi koristite uređaj, a on vrlo, rekao bih, je intrigantan i zanima mog tehničara Matiju. Dakle, uređaj koji pretvara električne impulse biljaka u zvukove, omogućujući im da, recimo to tako, sviraju melodije. Dakle, uređaj pod imenom, ako sam dobro upamtio, Bambu, je rezultat istraživanja koje se već godinama provodi u Damanhuru. Sad ovako, možete li objasniti, evo, svima koji sada ovo slušaju, kako vaš uređaj funkcionira, na koji način biljke proizvode melodije? Tako je, znači postoji uređaj Bambu, ali postoji sad već više varijanti tog uređaja, da sad ne idemo u detalje. Uglavnom kako? Imamo 2 elektrode. Jedna elektroda se stavlja u zemlju blizu korijena biljke, a druga se prikvači na listić. Imamo zatvoren strujni krug, imamo električni impuls koji onda uređaj putem MIDI signala pretvara u zvuk. Tako da u principu ono što dolazi od biljke su note, a ono što mi na uređaju samom kao takvom možemo namjestiti su frekvencija, glazbena ljestvica. Znači to možete zamisliti kao da uređaj funkcionira na principu malog synthesizera, gdje recimo kad se svira synthesizer, čovjek je taj koji svira note, ali način na koji ćemo čuti zvuk se određuje tim postavkama. Recimo kad bi sad Antonu rekli da će slušati koncert u kojemu sviraju Philodendron, možete nabrojati vi nekoliko biljaka? Pa bilo koja biljka može zapravo svirati. Jedino što je važno kod biljke je da, znači taj senzor da može dobro uhvatiti taj listić, znači to jedino može biti mali problem ako se ne može dobro uhvatiti senzor za listić. Znači neki deblji listići su možda malo problematičniji, ali samo isključivo zbog tehničkog rješenja. Ne zbog ničeg drugog. Evo, mi imamo to zadovoljstvo da imamo baš jednu snimku kratkih sentenci glazbenih koje su nastale kao rad vaših biljaka. Pa ćemo na kratko poslušati taj jedan primjer u trajanju od neke minutice, ali je vrlo, vrlo, rekao bih, znakovit i vrijedi ga poslušati. Da. Majo, slušamo, uživamo, zasigurno trebali biti neki drugi uvjeti u kojima bi čak mogli na neki način i meditirati. Evo, Anton je već počeo zatvarati okice, ali ono što mene zanima, koji je cilj ovog projekta, što vas je, da tako kažem, potaknulo da se bavite glazbom biljaka? Pa ovako, ja dolazim i moje pozadine nekako područje permakulture, znači jednog održivog pristupa životu gdje se promatra jedan holistički pristup cijeloj priči, a biljke same po sebi, pa nekako sam imala potrebu dati im glas, odnosno one same ne mogu puno reći dok se mi ljudi ne izborimo da se njihov glas čuje, a dosta smo ih zapravo devastirali kroz zadnjih nekoliko stotina godina, tako da imala sam tu potrebu koja je došla iznutra i onda sam se odlučila na to uključiti. A glazba sama po sebi ima jedan taj divan utjecaj na čovjeka, da jednostavno utječe, znači ide mimo razuma, utječe na emocije, utječe na naša stanja, da se opustimo i onda kad smo opušteni donosimo i kvalitetnije odluke i bolje razmišljamo, pa evo nekako taj cijeli spoj mi je idealan. Sjajno, ali evo zanima me, postoji li možda iz vašeg iskustva određena biljka koja vas je na neki način glazbeno posebno inspirirala tijekom vašeg rada?
Pa da, postoji jedna moja biljka kućna jer kad sam pisala baš konkretno jedan projekt za jednu školu gdje smo držali radionicu muzike biljaka, onda je ta biljka svirala uz mene i ja sam osjećala da mi kao zajedno kreiramo taj projekt, da nisam sama, da imam podršku. Evo, to je bilo jedan zanimljiv moment. A evo, smatrate li vi da bi možda glazba biljaka mogla imati širu primjenu, recimo poput terapijske upotrebe u zdravstvenim ustanovama? Apsolutno, ja mislim da ako imam dobru informaciju da već negdje u Francuskoj su u bolnicama čak istraživali kako ta glazba utječe na oporavak pacijenata nakon operacije. Tako da jako je širok taj pojam, recimo imate i našu mladu jednu glazbenicu Akleu Neon i kantautoricu koja koristi baš bambu uređaj i ona je sad počela raditi jedna intimna događanja sa biljkama gdje ona svira i pjeva uz biljku plus uvijek postoji još neki dodatni element, znači to je doživljaj za sva osjetila. Ja osobno vidim tu veliku mogućnost, mislim da je tu zapravo nema nikakvog kraja, jer to zapravo sve ovisi o našoj ljudskoj kreativnosti, šta sve možemo i dokle možemo razviti tu cijelu priču. Evo i za kraj, gospođo Krapec, možete li po reakcijama biljaka doista zaključiti da osjećaju što se oko njih događa, kako će reagirati kada šalju pozitivne, odnosno destruktivne misli oni koji ih uzgajaju ili brinu o njima? Apsolutno, znači imala sam i sama takvih iskustava, ali možda je recimo da vam dam jedan onako jako slikovit primjer koji su napravili, mislim da je to IKEA bila učinila u školi, jedan eksperiment, imali su dvije biljke, znači koje su bile potpuno iste veličine, imali su iste uvjete i tako dalje, bile su u razmaku od 1-2 metra jedna od druge. I djeca su imala zadatak, recimo biljci broj 1, govoriti kako je lijepa svaki dan, kako je lijepa, kako im je drago da je ovdje, znači sve neke pozitivne afirmacije. A drugoj biljci su imali zadatak govoriti da šta ona tu radi, da je ružna i tako dalje, znači to je trajalo jedno mjesec dana da su djeca svaki dan biljke bombardirale s tim zadanim informacijama. Ono što se dogodilo, to postoji i fotografija, da se točno vidi kako ova biljka koja je dobivala pozitivne afirmacije i pozitivnu pažnju, da jednostavno razgranala se, postala onako bujnija, a dok je ova druga biljka počela venuti. Sad trebate vidjeti ovaj izraz lica, a imat ćete ga prigode vidjeti kada naravno izađe podcast ove emisije na YouTube kanalu Radio Nacionala, kako je moj prijatelj Anton Rudan onako zamišljen i da ne kažem tužan. Kako nakon ovoga saznanja kojeg ste vi nama rekli vezanog uz biljke utješiti ovog okorjelog vegetarijanca? Pa da, to je zanimljivo, već sam se susrela s takvim pitanjem, ali evo što ja volim odgovoriti u takvim situacijama je da je uvijek bitna naša namjera u svemu što radimo, znači nigdje ne treba pretjerivati. I ono što su ti stari autohtoni narodi znali, oni su kad su jeli neku biljku pa ili životinju, oni su jednostavno njoj pristupili s poštovanjem i oni su iskoristili znači svaki element tog živog bića koje je njima pomoglo da se prehrane i da nahrane svoje tijelo, tako da ja mislim da je tu najvažniji taj jedan odnos zdrav koji imamo prema svijetu oko sebe i ne pohlepa. Gospođo Krapec, bilo je užitak slušati vas, ja vjerujem da ćemo se imati prigode sresti ovdje i u studiju Radio Nacionala, bit će mi veliko zadovoljstvo kada ćemo naravno razgovarati o Damanhuru, a i o svijetu biljaka kojeg ste nam tako lijepo u ovom kratkom vremenu predočili. Velika hvala što ste nam se pridružili. Hvala vama. Veliki pozdrav, lijep pozdrav gospođi Maji Krapec, koja je, kao što sam rekao, već dulje vrijeme članica Zagrebačkog centra Talej, svojevrsnog veleposlanstva Federacije Damanhur u Hrvatskoj. I, prijatelju, jesi dobio neku inspiraciju ili si mi pao u bed? Razmišljao sam odmah o tom kakao partiju koje radimo inače ili puštamo glazbu, kako bi bilo interesantno imati biljku kakao živu i da joj se dozvoli da nju stavimo na ovaj instrument da može odsvirati nešto. Ali evo, možda i neka bila neka vesela glazba, definitivno. Evo i mi smo došli tako reći do kraja. Gotovo. Za kraj si odabrao pjesmu grupe Vartra. Ne Varta, ona je baterija, nego Vartra. Pjesma Sena. Inače, Vartra je kolektiv glazbenika, plesača iz Zanatlija sa sjedištem u Beogradu.
Gostovali su kod mene na Magma festivalu i kad sam ih čuo uživo, shvatio sam koliko ta glazba koja je povezana još iz doba paganizma dolazi, ne? Koliko može zapravo izvući tih i negativnih stvari i pročistiti zapravo i tijelo i psihu, kao i biljke. Jer nekako paganizam je isto bio dosta povezan sa biljkama i dosta se je na neki način biljka koristila kao nekakav medij. Pa evo, malo poslušamo kako to je. Da, u stvari to će biti na neki način i zadnja pjesma u nizu pjesama koje si odabrao kako bi nam bilo tako dobro. I prije no što se rastanemo, a bilo je stvarno tako dobro, želim naglasiti da ti osim bilja i kuhanja voliš biciklizam, onda voliš planinarenje, alpinizam, sportove na vodi, jesam li nešto zaboravio? Pa sve što je povezano sa prirodama nije agresivno. Voliš Himalaje. Obožavam. Odlazak na Himalaje. Naravno voliš glazbu, to si već pokazao. Odlaziš na glazbene festivale gdje ljudi plešu i zabavljaju se. Još ako malo popiju kakat, onda je to... I pripremao sam im hranu 15 godina na festivalu. Ozbiljno. Da. I to je bilo za prste oblizati, ali razmislio o onoj opciji da ovim momčićima i djevojčicama u Saboru kuhaš. To bi bilo jako dobro da ih malo primiriš, ne? Anton Rudan je bio s nama, bilo nam je tako dobro. Velika ti hvala što si mi došao. Hvala tebi na pozivu. I pratit ćemo i dalje što se događa, a kad imaš bilo koji od svojih radionica ili svojih poziva za odlazak u prirodu, tu smo. Hvala ti puno. Hvala tebi. Ćao. Slušali ste Tako dobro uz Ljudevita Grgurića Grgu. Tako dobro.